Nemate novaca. Cijela Hrvatska da moje trovanje platite. Nemate novaca da moje trovanje platite, a ja sam, zamislite, idiotizma potpisao te novce i uzimam. A znate zašto? Samo zato što znam da i dalje u smeće dolaze u ove kuće. Evo to je sve. Ma, potpuno razumijem vašu frustraciju. I iskreno mi je žao, kao sugrađanki. Evo, nemam tu... Gospođo pročelnice, ja ovaj vaš izraz sućuti prema Jakuševčanima ne prihvaćam. Prihvatio bi to vrlo rado, ali 5 godina nije nitko iz grada Zagreba došao u Jakuševac. Ovoj vlasti treba 5 godina da dobije jednu običnu građevinsku dozvolu. Pazite za što? Za osnovnu školu gdje djeca idu sada u školu u vatrogasni dom. Gospođo Odorčić, ja bih vas samo zamolila da se držite teme. Ima li vi žutu vrećicu, zelenu, plavu ili bilo kakvu, vi ćete opet u ambalažu morati staviti u nekakvu vrećicu. Znači, i opet ćete ju morati odnesti u spremnik. Dolazim iz Zelene akcije. Znate da je gradonačelnik Tomašević prije više od 15 godina bio aktivan u Zelenoj akciji, no međutim u proteklom periodu u mnogo čemu su se njegovi stavovi promijenili, pa tako i u pitanju zbrinjavanja otpada. Koji su postoci recikliranja, odvajanja i termičke obrade? Vremenski okviri koji mi sad gledamo ovdje do 29. je preuzak. Da je Europska unija dala jasne signale da je potrebno odustati od spaljivanja otpada s obzirom da je pod A prestala financirati nova postrojenja za spaljivanje otpada i pod B da je najavila visoke takse za emisije koje nastaju spaljivanjem, odnosno termičkom oporabom. Evo i prošle godine je velika poznata, svjetski poznata kuća BBC radio istraživanje na britanskim postrojenjima za termičku oporabu otpada i dokazano je da je dobivanje energije iz termičke oporabe jednako štetno, ako ne i gore, od dobivanja energije iz ugljena. Pa dakle, evo, zanima me zašto i kako grad Zagreb misli opravdati činjenicu da planira spaljivati tolike količine otpada, a u isto vrijeme se hvali da je u misiji za nekakav klimatski neutralan grad. Ja razumijem stav Zelene akcije, razumijem stav da termička obrada kao takva, a bez onda pridržavanja svih mogućih emisija i svih uvjeta u zaštiti okoliša može negativno utjecati. Kao i svaka termička obrada bilo čega, ne samo otpada. Isto tako ogrjevno drvo koje držite mokro vani i kad ga zapalite u gradu Zagrebu, a da ne znate, znači onečišćuje zrak i sve nas tu u gradu Zagrebu jednako, ne znate kako da, jednostavno ni kakvu peć da imate, ni kako da, koje drvo trebate spaljivati. Dakle, plastične vrećice. Ja sam vrlo blizu tog deponija i vidim ih kak lete svaki dan i primjećujem da ih ima jako puno crnih. I vrlo mi je poznato da gradska poduzeća nemaju obavezu, možda ne sva, da koriste plave vrećice, nego smeće, komunalni otpad bacaju u crne vreće koje završavaju na Jakuševcu. Niste znali za to? To je istina. I hvala vam lijepo što gurate opet nešto na Jakuševec, a to je opet nekakav centar, mi smo svi u centru tamo. Samo centre dobivamo za ovo, za ono. A mislim, po čemu smo to zaslužili? Zašto vi po Jakuševcu 5 godina pljujete? Evo, moram se tako izraziti i po stanovnicima koji nemaju isti tretman kao svi drugi Zagrepčani. Ovo je jedna velika predstava za javnost, samo da se zadovolji forma javne rasprave i time se nastavlja cijela ona praksa od bivšeg gradonačelnika Bandića gdje se nisu uzimali u obzir mišljenja udruga i civilnog društva, nego se samo donesu odluke, malo ćemo nešto za formu, za medije i tako dalje, ali smo mi već sve odluke donijeli. Gdje ćemo spaljivati otpad? Koliko će koštati? I kakav će to utjecaj imati na okoliš i zdravlje ljudi. I zato je ova javna rasprava u mnogo čemu promašena, sve odluke su već donesene, a mi tu samo sjedimo da i zadovoljimo tu formu.
Bilo je za vrijeme Bandića, nastavlja se za vrijeme Tomaševića, nastavit će se, nadamo se, ne i dalje, ali izvjesno hoće. A moje pitanje zapravo je vrlo jednostavno i konkretno. Tko je sve, s obzirom da ste to javno iznijeli na zadnjoj javnoj raspravi, dao pismo namjere prema gradu Zagrebu da je spreman i po kojim uvjetima spaljivati otpad, odnosno gorivo iz otpada? Zašto je ugašena radna skupina koja je uključivala predstavnike civilnih organizacija na temi otpada? Da li razumijete da u tjedan dana stajanja bio otpada u kanti, to više nije bio otpad, to je smeće, usmrđeno smeće. Kako ga vi onda mislite kasnije pretvarati u proizvod koji ćete prodavati u obliku humusa ili nečeg sličnog, gnojiva i tako dalje? Znači, je li to neka osnova da vi kao pročelnica i ovaj tim ljudi to ne razumiju? Što znači tjedan dana u sred ljetnih mjeseci bio otpada u kanti za otpad koji se na toj trenutno sekvenciji odvozi svaki tjedan? Jeste otvorili kartu kantu i pogledali što je unutra nakon tjedan? Poštovane dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem što ste se odazvali na današnje javno izlaganje o strateškoj studiji utjecaja plana gospodarenja otpadom grada Zagreba za razdoblje do 2029. godine na okoliš i nacrtu prijedloga plana gospodarenja otpadom grada Zagreba za razdoblje do 2029. godine. Na izlaganju će u ime Gradskog ureda za gospodarstvo, ekološku održivost i strategijsko planiranje sudjelovati i nacrt prijedloga plana prezentirati pročelnica Ana Pavičić-Kaselj. U ime ovlaštenika tvrtke Eko Invest d.o.o. sudjelovat će i stratešku studiju prezentirati Martina Cvitković, voditeljica izrade strateške studije, te Vesna Marčec-Popović i Andrijana Štulić. Kao što vjerujem znate, javna rasprava traje od 5. siječnja do 4. veljače 2026. godine, te su svi građani i zainteresirana javnost pozvani da se uključe u raspravu i svojim prijedlozima doprinesu u oblikovanju dokumenta koji će dugoročno utjecati na način na koji se u Zagrebu gospodari otpadom i štiti okoliš. Za vrijeme trajanja javne rasprave, strateška studija utjecaja plana gospodarenja otpadom grada Zagreba za razdoblje do 2029. godine na okoliš i nacrt prijedloga plana gospodarenja otpadom grada Zagreba za razdoblje do 2029. godine izloženi su na javni uvid u predvorju zgrade gradske uprave na Trgu Stjepana Radića 1 radnim danom od 8 do 16 sati, te su objavljeni i na mrežnim stranicama grada Zagreba. Pisana mišljenja, prijedlozi i primjedbe dostavljaju se do 4. veljače 2026. godine na adresu Gradskog ureda za gospodarstvo, ekološku održivost i strategijsko planiranje. Na adresi Park Stara Trešnjevka 2 u Zagrebu, zatim putem elektroničke pošte na adresu geos@zagreb.hr, elektronički putem poveznice koja je dostupna na mrežnoj stranici grada Zagreba, upisuju se i u knjigu primjedbi izloženu na mjestu javnog uvida u predvorju zgrade gradske uprave, te se daju na zapisnik za vrijeme javnog izlaganja. Današnje javno izlaganje će se audio snimati za potrebe izrade zapisnika, te vas stoga molimo da se predstavite imenom i prezimenom kad dobijete riječ nakon izlaganja. Evo, sad bih zamolila pročelnicu Anu Pavičić-Kaselj da u ime Gradskog ureda za gospodarstvo, ekološku održivost i strategijsko planiranje izloži nacrt prijedloga plana gospodarenja otpadom grada Zagreba za razdoblje do 2029. godine. Pročelnice, izvolite. Dobar dan i pozdrav svima i dobrodošli na javnu raspravu koja se je započela 5.1. i trajaće do 4.2. Danas imate priliku da detaljno čujete o dokumentima koji se nalaze na ovoj javnoj raspravi u sklopu današnjeg javnog izlaganja. Ja ću kao prva predstaviti nacrt plana gospodarenja otpadom grada Zagreba za razdoblje do 2029. godine. To je valjda onda baš kad vam treba, baš ne radi. A evo ga. Gdje se nalazi ovo? Možda ne radi.
Kratko ću proći kroz nekakve osnovne uvodne slajdove, znači da znamo samo da se podsjetimo na neki način zašto se, na temelju kojih dokumenata se donosi plan gospodarenja otpadom. To je Zakon o gospodarenju otpadom i mi kao predstavničko tijelo jedinice lokalne samouprave donosi za razdoblje od 6 godina. Evaluacija se radi najmanje jednom u 6 godina, a izmjene takvog plana se rade po potrebi. Ovaj plan se donosi Grad Zagreb do 2029. godine na osnovu plana gospodarenja otpadom Republike Hrvatske za razdoblje od 2023. do 2028. godine, koji je i usvojen službeno 28. lipnja 2023. godine. Nacionalni plan gospodarenja otpadom je krovni dokument i temelji se znači na dugoročnim ciljevima do 2035. godine, a na kojima se zasniva razvoj sustava gospodarenja otpadom na području EU. Isto tako, u samom Zakonu o gospodarenjem otpadom se navode prijelazno razdoblje, znači do trenutka dok jedinica lokalne samouprave, regionalne samouprave nije donijela plan gospodarenja otpadom, na snazi je postojeći plan do donošenja i novog. Tako da u smislu našeg plana koji vam danas izlažemo u formi nacrta, do njegovog usvajanja na skupštini vrijedi postojeći plan i naravno da su ciljevi koji su postavljeni u nacionalnom planu do 2028. godine usklađeni sa našim ciljevima, idemo prema tome, a glavni cilj je naravno konačno uspostava i otvaranje znači centra za gospodarenje otpadom, isprike. Malo ću reći samo kako je. Ipak ovo baš neće nešto. Ne znam gdje se nalazi. Jel znamo gdje se nalazi ovaj? Ne vidim. Ok, ja bih trebala, ako možemo ovdje kolege mi donijeti miš, ipak ovo pointer ne funkcionira. Evo, malo da, malo ne, pa evo dok ne dođe pointer, da ne bismo imali ovako cijelo vrijeme nekakve. Ali ovo nije povezano. Nije ta tastatura. Nije baš takva razina te IT infrastrukture u ovoj dvorani. Malo ću više reći o tome kako se u biti zasniva cijeli sustav inače i čemu teži Europa, čemu mi trebamo težiti kao grad Zagreb i naravno biti na tragu toga da ostvarujemo te ciljeve. A to je nekakva hijerarhija, znači kad govorimo o komunalnom otpadu, nastojimo imati prvo sustav odvojenog sakupljanja otpada, sakupljanje naravno na javnim površinama u reciklažnim dvorištima. Evo, ja mislim da će ovo sad funkcionirati. A možda i neće. Ovo je stvarno nevjerojatno. Ne. A probali smo ga prije. Jedno i drugo. Ne, nije baš do toga. Izgleda baš neće na ovoj lokaciji. Prošetat ću se ja za drugi slajd. I ono što bismo naglasili, a kao što možete vidjeti, sad ćemo vidjeti da ovo funkcionira, evo funkcionira pointer, je sustav sprječavanja nastanka otpada. Znači, i to je nešto na čemu u ovom planu do 2029. godine stavljamo najveći naglasak. Naime, možemo uvijek raspravljati o tehnologijama kojima se određena vrsta ili frakcija otpada obrađuje, ali u konačnici mi želimo stvarno imati manje otpada koje samo nastaje i vidjeti koji otpad od onoga koji stvorimo ili onaj koji želimo eventualno baciti možemo ponovno oporabiti. I naglasak u našem dokumentu je upravo na praktički 2 lokacije centara za ponovnu uporabu gdje možemo dati, ajmo reći, novi život nekakvoj postojećoj sirovini, odnosno proizvodu koji će se ponovno koristiti, ali možda u nekom drugom kućanstvu ili obitelji ili u nekakvom poduzeću. Nakon toga, naravno, postoje mjesta gdje mi odvajamo danas kao građani i recikliramo znači naš otpad u reciklažna dvorišta, a gdje se on onda dalje oporabljuje i imamo kao zadnju kategoriju je ono što prikupimo, a što nekako moramo oporabiti nakon toga i to se sve događa i događat će se znači u našem centru za gospodarenje otpadom. Taj centar, sastavni dio, kao što vidite ovdje, će biti i korištenje
obrada, znači putem ovlaštenih oporabitelja, što govorimo ako dolazimo u reciklažnim dvorištima i ako mi sami nemamo svoje vlastite kapacitete. Danas grad Zagreb nema vlastite kapacitete za oporabu i zato je u ovoj situaciji u kojoj je da imamo jako puno vanjskih oporabitelja koji imaju ovlaštenja ili dozvole za oporabu različitih sastavnica otpada. Kroz naredno razdoblje do izgradnje centra više nećemo biti u toj poziciji i tada će sva oporaba se znači događati u našem centru za gospodarenje otpadom. Jednako tako će se znači od biološke obrade znači će se dobivati kompost, imat ćemo sortirnicu za sve vrste otpada i ona je sastavni dio našega centra i onda naravno iz centra opet imate nekakve korisne sirovine, odnosno imate nekakvu oporabu koja može upravo ići prema tome da se i energetski oporabljuje i kasnije koristi za proizvodnju toplinske i električne energije, ali prvenstveno toplinske energije. Da, evo, pokušavam ići dalje, ali baš imam, evo ga. Sadržaj plana. Sadržaj plana je kao takav propisan zakonom u dodatku 4 i on sadrži analizu te ocjenu stanja i potreba. On daje podatke o postojećim i planiranim građevinama i uređajima, on daje podatke o lokacijama odbačenog otpada, on govori o vrstama i količinama stvorenog otpada, odvojeno sakupljenog otpada, odlaganju njegovom i biorazgradivog otpada te ostvarivanju ciljeva. On također predviđa onda i mjere koje su potrebne da bi se ostvarili na ciljevi koje smo se sami zadali. Popis projekata važnih za provedbu ovog plana. Mi smo već naveli da ih imamo 9 konkretnih koje smo i na njih se fokusirali u daljem dijelu dokumenta. Sadrži naravno organizacijske aspekte, izvore i visine financijskih sredstava, rokove i nositelje, mjere prikupljanja miješanog komunalnog otpada i biorazgradivog otpada i mjere odvojenog prikupljanja opasnog komunalnog otpada, otpadnog papira, kartona, metala, stakla, plastike te glomaznog otpada. Znači, u konačnici plan sadrži postojeće stanje koje danas imamo i predlaže određene mjere koje trebaju se provesti u smislu i kupovine ili uspostave nekakvog sustava kako bismo mi ostvarili svoje ciljeve. O Bože, ovo nevjerojatno je sve. Evo ga, sad kreće, pa onda malo stane. Ajmo. Dobro. Ajmo, možda će sad ići. Znači, u smislu sustava gospodarenja otpadom na području grada Zagreba, tu imamo određena poduzeća koja sudjeluju, to je naravno Zagrebački holding sa svoje čak 3 podružnice, to je podružnica Čistoće, podružnica Zrinjevac i podružnica Zagrebačke ceste. To je Zagrebački centar za gospodarenje otpadom kao jedna relativno nova tvrtka koja je krenula sa izradom dokumentacije i pripremom svih koraka koji su potrebni za izgradnju Centra za gospodarenje otpadom. To je naravno vodoopskrba i odvodnja koja se bavi oporabom, znači ajmo reći, bavi se pročišćavanjem otpadnih voda prvenstveno, a onda je zadužena i za oporabu mulja koja je kao ostatak te oporabe, znači imamo na samoj lokaciji. Te naravno i ostali sudionici u tom sustavu koji su i na neki način kooperanti, ali s druge strane i svi oni pravne i fizičke osobe, obrtnici koji imaju se bave nekakvom uslugom gospodarenja otpadom i samim tim imaju dozvolu izdanu za gospodarenje otpadom koju mogu koristiti. Pa ću malo kratko reći o svakom od njih. Znači, Zagrebački holding ili podružnica Čistoća je davatelj, znači, javne usluge sakupljanja komunalnog otpada, usluga prikupljanja na lokaciji obračunskog mjesta korisnika usluge uključuje miješani komunalni otpad, biootpad, reciklabilni komunalni otpad i glomazni otpad jednom godišnje. Ona ima također pruža uslugu i preuzimanja otpada u reciklažnom dvorištu, znači građani mogu besplatno donijeti otpad u reciklažno dvorište bez naknade, a Čistoća je itekako dužna osigurati da se taj otpad, kako ona ga prikupi, isto tako ide u oporabu i imate sklopljene ugovore sa određenim vanjskim klijentima, naravno da bi se oporabile sve frakcije. I naravno pruža i uslugu prijevoza i prodaje otpada ovlaštenoj osobi. U smislu postojećih građevina kojima sad podružnica Čistoća, znači ona upravlja kao takvima, danas na području grada Zagreba imamo 11 fiksnih reciklažnih dvorišta, ajmo reći 11 mobilnih reciklažnih dvorišta.
gdje, opet naglasit ću, bez naknade građani mogu se zaprima, znači, opasni komunalni otpad i sve druge frakcije otpada, pa i građevinski otpad, znači, do nekakve količine od 200 kila. Također, podružnica kao takva trenutno upravlja i privremenom lokacijom za skladištenje i oporabu građevnog materijala od potresa na lokaciji u Resniku, gdje se nalaze 2 mobilne drobilice za građevni otpad ili materijal od obnove potresa. Jedna je u vlasništvu holdinga, odnosno Čistoća, a druga je u vlasništvu Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom. Ona kao takva onda u sklopu postojećeg dvorišta, znači, odnosno u postojećeg skladišta, i vrši, znači, uslugu oporabe tog građevnog otpada. I na kraju krajeva imamo odlagalište otpada na lokaciji Prudinec Jakuševec, plato za izdvajanje korisnih sastojaka otpada, znači govorimo o predobradi glomaznog otpada. Za odlaganje otpada imamo prostor od 46 hektara, kapacitet je 14,84 miliona kubičnih metara. Kada govorimo o Resniku ili sada privremenom skladištu u kojeg je bilo, rekla bih, dosta nekakve nelagode same zato što se otvara na tom području, ovo je slika na danas, evo, tako da imamo najsvježe materijale. Ono što možete vidjeti je, baš pored samog ove lokacije vam se nalazi betonara, ovo vam je od betonare njihov brijeg, a ovi tu šiljci su centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda koji ovako možete vidjeti u neposrednoj blizini. 26.2.24. je započelo s radom privremeno skladište i ono funkcionira samo i samo se dovozi, znači, materijal koji je nastao, znači, u obnovi od potresa. Kada govorimo o reciklažnim dvorištima na području grada, njih 22, mi smo u prošloj godini, odnosno, evo, do sada smo svih pokušali unaprijediti sve lokacije i pronaći adekvatne zamjene za one lokacije koje stvarno nisu prihvatljive kao takve, čak i nemaju nekakve potrebne dozvole, i samim time pronaći nove lokacije gdje ćemo imati moderna reciklažna dvorišta, kao što je, na primjer, reciklažno dvorište Vučak u Podsusedu koji ima skoro 4.500 kvadrata i stvarno je jedno respektabilna lokacija i građani onda vrlo rado i dođu i odlože sve što trebaju doći, dolaze u nekakav sustav koji onako odiše, prvo bih rekla, urednošću. Urednost je ono što želimo vidjeti u otpadu. Da se svi pridržavamo nekakvih primjera dobre prakse i da onda i grad kao takav ima primjer dobre prakse. S tim u svezi mi smo u prošloj godini identificirali 8 novih lokacija za reciklažna dvorišta i krenuli smo sa izradom sada projektne dokumentacije kako bi upravo na primjer jednog Vučka imali takve lokacije. Prema zakonu moramo ih imati u svakoj gradskoj četvrti grada Zagreba. Samo sekundu, evo opet malo ovo. Dobro, dolazimo do sljedeće podružnice, to je podružnica Zrinjevac, koja je ključni nositelj, kao što znate, svih hortikulturnih radova i komunalnih aktivnosti i važan element u sustavu upravo održive materijalne oporabe biorazgradivog otpada, a tu prvenstveno govorimo i o zelenom otpadu i govorimo i o onom otpadu iz kućanstava, znači prilikom kuhanja od svježeg voća i povrća. U sklopu nje, znači, imamo 2 kompostane, jedna je postojeća kompostana na Jakuševcu, znači što je Prudinec, i na Markuševcu. Nakon odrona koji nas je zadesio krajem 2023. godine, kompostana koja se nalazi u samo odlagalište je zatvorena i nije u funkciji, a jednako tako je Državni inspektorat nakon oluje koja nas je onda netom prije zadesila, par mjeseci prije, je odlučio da smo napravili nekakve određene prekomjerne količine, da smo imali zelenog otpada i također privremeno zatvorilo i tu kompostanu. Znači, zašto naglašavam taj aspekt? U situaciji kada imamo nekakve klimatske nepogode ili poremećaje koji nam se događaju, pa evo i nedavno, nakon dugo godina, je pao neka obilnija količina snijega koja nije nekako strašno, rekla bi,
nevrijeme ili nepogoda koja nam se desila, ali koja vam se ne događa 10 godina, onda vam je to nekako iznenađenje u najmanju ruku i svi se moramo tom iznenađenju znači prilagoditi. Tako isto kad smo imali Oluju koja u roku od jedan dan je trajala, ne znam, nevrijeme je bilo 3 sata, drugi za 2 dana je bilo sat vremena trajalo i mi smo imali oštećeno 10.000 drveća. Znači, u trenutku kad vi imate oštećeno 10.000 drveća u roku od dan i po, to je stvarno nevjerojatna količina određenog zelenog otpada koju morate zbrinuti. Kako god znate i umijete, vi ne možete nju ostaviti na javnim površinama, ne možete ostaviti da se ne može odvijati promet u gradu i tako dalje. I upravo iz tog razloga naglašavam da smo u planu gospodarenja otpadom, bez obzira što će se cijeli biootpad obrađivati u Centru za gospodarenje otpadom, prepoznali ove 2 lokacije koje će ostati kao rezervne opcije u slučaju upravo ovakvih nekakvih nepogoda koja možemo očekivati u budućnosti. Ono što i sama klima kaže, klima u gradu Zagrebu vam se povećala, odnosno otišla je u drugu višlju kategoriju, tako i na Sljemenu i kod nas za jednu kategoriju je višlja, što znači da nam je toplije. Samim time očekujemo da će imati više nepredviđenih, ajmo reći, elementarnih nekakvih nepogoda, da će one biti kratkog možda tijeka, ali da će se događati u nekakvim ciklusima. I ne znamo stvarno šta se može reći u narednim razdobljima, nekako iskustvo naše nas vodi time da očekujemo nemoguće, znači očekujemo najgore da će se desiti, zato imamo tolike rezervne kapacitete i stavljene kako bismo mogli pravovremeno reagirati i samim time osigurati jednu sigurnost opskrbe i sigurnost sustava gospodarenja otpadom na području grada Zagreba. O ovome smo već rekli. Sad ide malo prebrzo. I dolazimo do treće podružnice, je podružnica Zagrebačke ceste. Ona upravlja, održava i štiti mrežu nerazvrstanih, znači cesta i cestovne infrastrukture na području grada Zagreba, upravlja svom prometnom signalizacijom, ima isto tako važnu ulogu u gospodarenju otpadom. Naime, postoji postrojenje za oporabu građevnog otpada koje se nalazi uz lokaciju samog odlagališta i iz razloga što je cijela ideja kod rekonstrukcije bilo kakve ceste i kod obrade građevnog otpada da iskoristite one dijelove tog otpada koji se može ponovno iskoristiti u cestogradnji pri izgradnji novih cesta. To je jedan jako bitan kotačić u našem sustavu gospodarenja otpadom i stvarno kao takav u narednom razdoblju i planiramo ga malo više i unaprijediti od one postojeće kakvu trenutno imamo. Ali više ću reći u nastavku o samom, evo opet ne ide. Da, možda odmah istaknuti, znači da je na području, znači, RGO-a na Tišinskoj, u neposrednoj, znači, blizini odlagališta, se nalazi, znači, postrojenje koje sada ide u nekakvu renovaciju, ajmo reći, rekonstrukciju, gdje se stare dijelovi postrojenja kao takvi miče i gdje se upravo i tijeku nabava 2 mobilna uređaja, novije generacije, naravno, i koji će samim time osigurati veću i učinkovitost, ali isto tako nekakve modernije uvjete rada takvog postrojenja. Dugoročno planiramo, i to odmah da kažemo, znači da se to postrojenje kao tako isto izmješti na lokaciju, znači na Resniku, kada se za to stvarno i steknu uvjeti i da ne ostane na lokaciji uz neposredno odlagalište, jer to odlagalište Jakuševac u narednom razdoblju treba nakon izgradnje samog centra dobiti jedan novi životni ciklus, bi tako rekla, a više o tome ćemo isto pokazati kroz sam plan. Zagrebački centar za gospodarenje otpadom kao tvrtka, znači, osnovan je 2014. godine s ciljem uspostave integriranog, znači, tehnološkog i naprednog sustava praćenja i obrade otpada i on je zadužen i biti će u budućnosti kotačić koji je zadužen, znači, za upravljanje samim centrom za gospodarenje otpadom, ali isto tako i centrima za ponovnu uporabu. Jer ono što, ajmo reći, tvrtka kao takva treba voditi brigu je da u nadolazećem razdoblju, a ima vrlo malo vremena, a to su ove 3 godine, da osigura da što manje otpada na kraju dođe u centar za gospodarenje otpadom. Nama nije cilj da proizvodimo
više otpada, nego manje, da koristimo manje kapacitete, da ne moramo biti u tolikom stresu i u biti da maksimalno se fokusiramo na naše centre za gospodarenje otpadom. Znači, trenutno Zagrebački centar ima 2 mobilna usitnjavača, znači za glomazni otpad, koji se na lokaciji servisno-operativnog centra, znači SOCA na Jakuševcu, a isto tako pružaju uslugu drobljenja holdingu, znači podružnici čistoće, znači to je jedna drobilica koja se nalazi trenutno u privremenom skladištu na području Resnika. U smislu planiranih, znači, građevina, ovdje je jedan ovako lijep primjer kako smo mi u biti zamislili i što mi mislimo kad kažemo Centar za ponovnu uporabu. Na slici ovoj se nalazi Retuna, ako ste čuli za Centar za ponovnu uporabu u Švedskoj, koji stvarno je pokazao vrlo dobar primjer kako može funkcionirati ponovna uporaba i iskorištavanje materijala prije nego što završi u reciklažnom dvorištu, znači prije. Znači, vi morate, da bi otpad mogli, potencijalni otpad, koristiti kao neku daljnju sirovinu, ne smijete ju odložiti u reciklažno dvorište. Tako funkcioniraju centri u Danskoj, kojim se volimo voditi kao primjerom, ali vi trebate određene preduvjete napraviti kako bi se sirovinu tu osigurali nekakav place, ajmo reći, ili osnovnu infrastrukturu obrtnicima da bi mogli koristiti tu sirovinu. Naša namjera je napraviti vrlo slično, znači upravo na lokaciji Jakuševca gdje se trenutno nalazi planirka i gdje imamo veliku količinu zemlje, gdje ćete vi dobiti nekakvu vrstu mola koji će prodavati i imati i male radionice i prodaju, znači onda proizvoda koji su nastali od reciklata. Moramo se naravno osvrnuti na CGO kojim će se upravljati, pa ja ću dati samo kratko još jednom. Imali smo na prošloj javnoj raspravi, smo govorili o prostornom planu gospodarenja otpadom koji je iz 2005. pa iz 2014. gdje je bila predviđena i termička oporaba otpada, ali kasnije znači i sam Centar za gospodarenje otpadom, da bismo onda u planu iz 2017. imali lokaciju kao takvu koja govori o centru, znači i lokaciji za građevni otpad i zemljani iskop kao takav. Gdje se danas nalazimo? Sa centrom puno i aktivno komuniciramo, znači provedena je javna rasprava, kao što znate, ovo ljeto u trajanju 45 dana, imali smo javno izlaganje, obradili smo primjedbe, 8. listopada smo sve primjedbe poslali na povjerenstvo u ministarstvo i ministarstvo u komunikaciji smo s njima, imali smo još jednu sjednicu povjerenstva početkom 12. mjeseca i očekujemo vrlo skori, znači, odgovor ministarstva vezano za cijelu dokumentaciju za centar i naravno nakon toga očekujemo da krenemo u postupak izdavanja lokacijske dozvole i vjerojatno kroz vrlo skoro vrijeme ćemo i staviti dokumentaciju za žuti fiting na prethodno savjetovanje, tako da možemo krenuti sa drugim daljnjim procesom izgradnje. Ono što mogu reći ponovno o Centru za gospodarenje otpadom, da se Centar za gospodarenje otpadom radi za obradu miješanog komunalnog otpada koji dolazi sa područja Zagrebačke županije i grada Zagreba, dok se sve ostale frakcije koje se obrađuju osim miješanog komunalnog otpada, znači se obrađuju samo sa područja grada Zagreba. Opis zahvata samog CGO-a ste imali priliku već vidjeti, ali nije nikad loše ponoviti. Znači imamo mehaničku obradu koja će uključivati, znači, obradu miješanog komunalnog otpada, to znači sortiranje njegovo na različite frakcije, iskorištavanje frakcija koje se nalaze u samom miješanom komunalnom otpadu kako bi se dalje oporabile. Imaćemo mehaničku obradu, odnosno sortiranje i odvajanje i ambalažnog otpada. Također imat ćemo i obradu i papira i kartona i glomaznog otpada, a ovo su sve frakcije sa područja grada Zagreba. Jednako tako je predviđeno i objekt biološke obrade za obradu sakupnog biootpada, naravno sa područja grada Zagreba. U konačnici, znači, je planirano da, znači, ovo je područje obuhvata samog CGO-a. Ovdje su nalaze oni aerobni digestori koji su nam bili na slici koje smo vidjeli u neposrednoj ovdje blizini skladišta, znači na Resniku.
Ovo je drugi stupanj pročišćavanja otpadnih voda, ovdje se gradi treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda. Sam ulazak u centar dolazi sa Čulinečke, imamo upravnu zgradu, imamo jedan, ajmo reći, klimatski park i jedan centar za inovacije, ajmo reći, koje mogu doći iz plastike, kako je da po uzoru neke druge gradove. Imamo postrojenje za biološku obradu otpada, imamo postrojenje za miješanu komunalnu, za obradu miješanog komunalnog otpada, suhih reciklata i ostalih frakcija poput glomaznog otpada i onda imamo skladište u kojem će se dalje raditi priprema, odnosno samog goriva iz otpada koji nastaje iz procesa, a koji onda će se oporabljivati u nekom postrojenju. Sam centar kao takav, ako možete vidjeti, u biti slici ovdje možete vidjeti, je napravljen tako da su ulazni, svi ulazi se nalaze na južnoj strani, tako da imaju minimalni utjecaj u smislu nekakvih mirisa na stanovništvo i jednako tako sve prostorije koje su rađene unutra i koje su planirane su automatizirane, ali tako su rađene pod potlakom, tako da nema izlaska nekakvih mirisa iz samog postrojenja. Ovo je nekakav tok otpada koji ste već imali priliku vidjeti, znači za biološku frakciju, miješani komunalni otpad, ulaz za plastiku, ulaz za papir i karton i naravno onda izlazne kategorije i nekakav naša procjena koliko u biti mi tog ostatka nakon cijele oporabe u sortirnici, u različitim razdvajanjima, šta dobijamo? Dobijamo negdje oko 12.500 tona godišnje. Samo usporedbe radi, danas na području grada Zagreba stvaramo 140.000 tona koje odlažemo na postojeće odlagalište. Nekakvih 40.000 tona dolazi iz Zagrebačke županije, što je jedno veliko opterećenje i zato kažem, naglasak naš je u iduće 3 godine stvarno da prvo smanjimo količinu koju uopće završi u miješanom komunalnom otpadu, da frakcije otpada budu čišće, što je moguće da se mogu kasnije oporabiti i naravno ponovna uporaba svega što se može ponovno oporabiti. Evo, ovo je jedan primjer, rekla sam, centar za ponovnu uporabu na Sajmišnoj cesti, znači bio je inspiriran upravo Retunom kakav se gradi. Mi smo već izradili idejno rješenje i trenutno smo u postupku izmjena lokacijske dozvole. A drugi CPU je predviđen da bude na Hajslovoj ulici, odnosno na području postojeće klaonice koju imamo, kao jedan brownfield, i to je jedna samostalna zgrada koja je smještena u samu cestu i trenutno smo u fazi snimanja postojećeg stanja te zgrade da vidimo kako ju privesti što skorijoj namjeni, jer to ne mora biti ne znam kakva zgrada i ne znam kakvih standarda, ali za CPU koji se nalazi znači na Sajmišnoj cesti, znači očekujemo da će izgledati nešto poput ovoga. Ovo je Retuna, ovo su vam skladišni prostori, ajmo reći, a ispred se nalaze radionice. Ovo su prodajni prostori, onda naprijed, a ovo je ulazak u sam centar za ponovnu uporabu gdje materijal koji donosite vama u biti služi da stvorite svoje skladište. Koji god obrtnik će tamo djelovati, on će spuniti svoje skladište materijalom koje onda kasnije kroz cijelu godinu naravno može koristiti. Ovo je prikaz idejnog rješenja kako bi ono izgledalo. Vrlo modularno mora biti, jer ne znate na kraju koliki će biti interes obrtnika uopće da uđu u ovako nešto, ali je ideja znači upravo tih radnih prostora koji se nalazi ovdje, malog izloženog prostora koji se nalazi u samom ovom komunikacijskom dijelu i naravno skladišnog prostora u pozadini. Ali ja mislim da ćemo više o njemu moći govoriti kad dođe stvarno u nekakvu fazu idejnog i glavnog projekta i kad ćemo moći malo više reći o njemu. Vrlo aktivno radimo na njemu i to je nekako, evo samo ću pokazati još i lokaciju, znači to vam je uz Sajmišnu cestu, znači gdje se nalazi postojeća planirka lokacija. Ovo je lokacija i idejno rješenje znači samog centra za ponovnu uporabu. Ovo je u biti dio koji imate klasičnu reciklažu, a ovdje ulazite u samu zgradu gdje je onda predviđen ovakav koncept kao što sam objasnila, uz ovo su parkirna mjesta. Znači, ovo je nekako trenutno rješenje i vjerujem da ćemo u narednim mjesecima puno više o njemu razgovarati.
Da bismo uopće imali danas i mogli pričati o Centru za gospodarenje otpadom, mi smo, nažalost, morali krenuti u smjeru raskida uopće koncesije koje smo imali za izgradnju centralnog uređaja za pročišćavanje otpadnog voda, jer je naime Grada Zagreba, jer naime cijelo područje imalo plodno uživanje te cijele čestice i jako je bilo teško razgovarati sa postojećim koncesionarom da bi nam omogućio izgradnju predviđenu na tom dijelu. Stoga smo nakon početnih pregovora ipak se onda odlučili da jednostrano raskinemo ugovor. Drugi razlog, 3 razloga njegova, već smo nekoliko puta, mislim da je gradonačelnik isto naglašavao. Jedan je taj da i sam ugovor o koncesiji je tako napravljen prije 20 i ne znam kusur godina, koji nikad se nije korigirao kako se trebao korigirati i mi smo smatrali da je iznos koji se već platio uvelike preplaćen samim uređajem i tako mislim da je ovo bio jedan dobar iskorak da u biti od novca koji bismo i uštedili se može izgraditi praktični centar za gospodarenje otpadom. Drugi dio je to da za 3. stupanj pročišćavanja ne bismo ga mogli graditi s europskim novcem, a što je dosta velika investicija, ako mi kao grad ne investiramo, nego ako je on još i dalje u koncesiji. Što bi onda, ajmo reći, stavilo sve nas i našu kvalitetu života, ajmo reći, na neko drugo mjesto, što mislimo da stvarno nije u redu. Evo. Danas vodoopskrba i odvodnja uspješno upravlja centralnim uređajem od kolovoza 2024. godine, i ima određene, ovo znate već kako izgleda sam centar, znači centralni uređaj za pročišćavanje. Ono što planiramo u sljedećem razdoblju je nabava, u biti se bavimo više muljem, tako reći, jer mulj predstavlja određeni trošak. Vi ga morate na određeni način zbrinuti, imate vrlo limitirane oporabitelje mulja na području Republike Hrvatske. Mi danas proizvodimo 52,5 tisuće tona mulja godišnje u postojećem uređaju, nakon što se projekt kolokvijalno nazvan Zagreb, znači proširenja kanalizacijske mreže i 3. stupnja pročišćavanja proširi i bude imao više korisnika ili kućanstava na njega, mi ćemo imati i nešto više, ajmo reći to, otpadnog mulja i cilj nam je da maksimalno taj mulj stabiliziramo, da on ne bude toliko tekuć, nego da bude suh. A onda i on je jedna vrsta i opasnog kao takvog otpada, znači mi želimo proći nekoliko faza da bismo njega mogli kasnije iskoristiti, pa makar u nekakvoj izgradnji, ajmo reći cestogradnji minimalno. Znači, slijedi nam nadogradnja centralnog uređaja sa 3. stupnjem pročišćavanja, isto tako do 2029. godine, ali dogradnja linije mulja u dijelu, to naziv THP jedinice, to je termalna hidroliza mulja, što znači nekako kuhanje mulja u ekspresnom lomcu, ajmo reći da bismo mu smanjili volumen. I onda naravno i još jedna linija, to je termalno sušenje mulja. Želimo ga osušiti tako da on bude suh. On kad je suh, on ga možete koristiti za različite upotrebe. Ovo je nekakve količine koje ovdje vidite, recimo 60 tisuća, to je, kažem, nakon što se priključi svi na kanalizacijsku mrežu i nakon što se ugradi 3. stupanj pročišćavanja, mi ćemo imati nekakvih 60 tisuća tona. Sa THP-om ćemo smanjiti na 46 tisuća, znači dok ćemo onda sa ove 2 tehnologije mi doći u biti sa planiranih 60 tisuća na nekakvih 19 tisuća mulja koji je onda 90% suh, odnosno dehidrirani, koji se može dalje iskorištavati. A ne da ga plaćamo njegovo zbrinjavanje, jer grad Zagreb je godinama imao problema sa nagomilom muljem, za koje je na kraju platio dosta velike i cifre po toni mulja. Na području grada Zagreba, osim ovih subjekata koje sam navela i svom opremu koju imamo isto tako i pravne i fizičke osobe, odnosno dozvole za gospodarenje neopasnim otpadom koje je izdao grad Zagreb. Imamo 37 takovih dozvola. Imamo dozvole za gospodarenje neopasnim otpadom koje su izdane od strane nadležnog ministarstva, takvih je 6 dozvola. Imamo očevidnik sakupljača i oporabitelja koji se vodi po lokacijama, njih je trenutno 15. Imamo očevidnik NUS proizvoda, također 15 lokacija na području grada Zagreba i imamo evidencije za obavljanje djelatnosti gospodarenja otpadom za 370 različitih pravnih subjekata.
Više o stvarnim detaljima, ovim podacima možete u samom planu iščitati ko su te tvrtke, sve navedeno. I dolazimo na kraju do suštinski znači naših projekata koje smo mi predvidjeli u ovom planu do 2029. godine. Ukratko sam ih ja objasnila, još jednom ću ih proći, pokušati sumarno nekako završiti ovo moje uvodno izlaganje. Znači, izgradnja CGO-a, planirana investicija je 155 milijuna eura bez PDV-a. Uspostava reciklažnog dvorišta za građevni otpad na lokaciji, znači privremeno skladišta građevnog materijala i otpada u Resniku kao stalna lokacija. To je planirana investicija je 850.000 eura. Uspostava znači 2 centra za ponovnu uporabu. Ovo je jedna slika upravo iz jedne zgrade koja nam se nalazi u klaonici. Nije ova zgrada o kojem ja govorim, ovo nije ulična zgrada, ali moram reći takav jedan tip zgrade koja već i ovako postoji, koja je samostalna cjelina, koja ima puno skladišnog prostora i nalazi se u nekakvoj cestovnoj zoni gdje lako se osigurava pristup. Planirana investicija znači za Heinzlovu još ne mogu točno reći, ali evo 90, očekujemo da neće ići u nekakve velike iznose, ali negdje do 11 milijuna eura u ove 2 lokacije. Također idemo sa izgradnjom i uređenjem novih reciklažnih dvorišta. Rekla sam, idemo sa 8 novih reciklažnih dvorišta, stvarno da se uspostave na način kako to, evo, uopće ću spomenuti u Podsusedu novo reciklažno dvorište i to su slike upravo iz tog reciklažnog dvorišta kao jedan primjer kako reciklažno dvorište treba izgledati ako vi nemate u svom kvartu slično. Jednako tako, mi upravo pripremamo jedan poziv za iskaz interesa za građane za otkup zemljišta. Naime, susreli smo se sa određenim problemom da na području 4 gradske četvrti nemamo nikakvih kapaciteta, nemamo svojih nekretnina, nemamo zemljišta da bismo uspostavili reciklažno dvorište, a prema zakonu smo to dužni. To su gradske četvrti na području Črnomerca, Gornji grad Medveščak i Podsljeme i Donja Dubrava, kao vrlo gusto naseljena. Tako da ćemo raspisati jedan neobvezujući javni poziv da vidimo da li građani su voljni upravo za svrhe izgradnje reciklažnog dvorišta i isto tako imamo nekakav izazov sa komunalnim bazama prodaje takovih zemljišta. Ukupna investicija, kako bismo uredili ova postojeća, znači je 4,1 milijun eura, ovih koji smo sada identificirali i planirali. Naravno, nastavljamo dalje sa ugradnjom. Prvo smo imali cijelu mrežu podzemnih spremnika u centru grada, znači to je 250 spremnika koji se nalazi na 60 lokacija, a onda smo krenuli mapiranje cijelog grada. U 2024. smo mapirali sa 750 lokacija po cijelom gradu, gdje bismo trebali znači ugraditi spremnike za odvojeno sakupljanje suhih reciklata. Ovdje ne govorimo o miješanom komunalnom otpadu i biootpadu. Trenutno je 92 takve lokacije su izvedene, 90 lokacija je trenutno u nekoj od fazi projektiranja ili ugovaranja radova. Mi smo očekivali nekakvu dinamiku da postignemo 250 lokacija godišnje, tako kroz 3 godine planiramo zatvoriti taj ciklus. Ukupna planirana investicija je 15,5 milijuna eura. Kao što znate, samim time, kad je stupio novi zakon na snagu, zeleni otoci više ne postoje kao termin u samom zakonu i nama, naravno, ti zeleni otoci predstavljaju određeni problem. Kako izrađujemo nekakav set polupodzemnih spremnika, tako i mičemo zelene otoke, ali isto tako sustav se ne sastoji samo od polupodzemnih i podzemnih spremnika za reciklate, nego se sastoji i od onog obveznog dijela, a to je znači, zbrinjavanje miješanog komunalnog otpada i biootpada, a čemu su dužni, znači, kućanstva osigurati to na lokaciji, znači, ili čestici, znači, svoje zgrade ili u svog dvorišta kao takovog. Samim time, kako bismo olakšali prilagodbu tom novom modelu gdje se oni trebaju prenamijeniti ili izgraditi boksove za miješani komunalni otpad i biootpad. Grad Zagreb, evo, ja mislim da je sada 3. godinu, već ima otvoren javni poziv za nadoknadu troškova upravo za
za prilagodbu tom novom sustavu, pa i ovim putem apeliram dok je god otvoren javni poziv da se građani u više stambenim zgradama dogovore, jave i da si osiguraju ili postojeće spremište da si prenamjene ili da se izgrade odgovarajući spremnik, ako nemaju naravno prostor na svojoj čestici da se jave u nadležni ured kako bi se vidjelo da li to mogu napraviti na javnoj površini. Da, isto sredstva, znači, do sada je odobreno 840 zahtjeva, zaboravih napomenuti. Kao što sam rekla, idemo sa, naravno, uvijek unapređenjem postojećih lokacija za oporabu otpada. Unapređenje na centralnom uređaju sam već naglasila i ukupna investicija u 3. stupanj zajedno sa ova dva procesa je 123 milijuna eura, je vrlo visoka investicija, ali mi smo i dužni imati 3. stupanj pročišćavanja, tako da je to i zakonska nam obveza. Nastavit ćemo sa uklanjanjem nepropisno odbačenog otpada iz okoliša i napraviti sve da je njega što manje. Vjerujemo da sa samom otvaranjem reciklažnog dvorišta za građevni otpada će ipak tog otpada biti manje po našim šumama, a više upravo da se ono podrobi i da se iskoristi u nekoj budućoj gradnji. Radimo jačanje svijesti, upravo je ovo nova kampanja sa kojom smo krenuli u osnovnim školama za sada, a onda i u svim našim ustanovama je podjela ovih kanti koje se stavljaju u biti onda u hodnike, što je jedna jeftina opcija i evo sve vas bi potaknila da napravite slično jer je dosta efikasno na neki način i klince uči kako i u koji spremnik odvajati koju vrstu otpada. Da, isto tako, od 22. ožujka 2023. godine jedina jedinica lokalne i područne samouprave koja je bila sklopila sporazum sa ministarstvom o dobrovoljnom sprečavanju i smanjenju nastanka otpada od hrane je bio upravo grad Zagreb i jako puno radimo na smanjenju tome. Znate da imamo i stalno otvoreni javni poziv za sprečavanje znači nastanka biootpada koji bi onda dolazio u kompostane, nego želimo potaknuti ugostiteljske objekte da imaju ili svoje kompostere ili anaerobnu digestiju ili bilo što kako bi iskorištavali veće količine biootpada, a ne ga odbacivali i da ga moramo onda mi zbrinjavati. Znači, rekla sam malo o uređenju reciklažnog dvorišta za građevni otpad, koji bi bio znači na lokaciji koja me je poznata, ovo je privremeni, pored njega se upravo nalazi betonara, ovo je trenutno nekakva veća količina iz betonare, a naši kapaciteti, nažalost bi rekla, gotovo stoje prazni, jer smo limitirani samo da možemo podrobiti otpad od onih čije su kuće nastradale, ajmo reći, u potresu. I naravno, ovo su isto tako svježa slika, ova donja trenutno saniranog odlagališta. Znamo koliko imamo preostalog kapaciteta i on se svakim danom sve više smanjuje. Znamo da je zatvaranje odlagališta kao tako primarno i idemo prema tome upravo da sa izgradnjom centra zatvorimo odlagalište i jednostavno završimo tu jednu priču, a tom prostoru koji se nalazi oko njega znači dajemo jedan novi život i u konačnici da nam i taj dio odlagališne plohe koji nas nalazi na ovom dijelu bude izgleda na ovakav način, da bude uređen, da bude zelen, saniran i to je cijeli cilj. I kad me pitate što još bi trebali napraviti do 29. godine, ja mislim da bi ovo za sve nas bilo sasvim dovoljno i ono što je realno smo stavili u ovaj plan. Ukoliko dođe do izgradnje nekakve energetske oporabe otpada na području grada Zagreba, to je nemoguće napraviti do 2029. godine, to je prva stvar. Druga stvar je da to nije samo naša nadležnost. Imamo mi nadležna ministarstva, ovdje imamo i nadležni HEP, bez njega i bez tih dionika mi ne možemo ići u tom pravcu i prema tome do 29. godine smo fokusirani na ovih 9 mjera koje smo stavili u naš plan.
ukupni iznos, znači svih investicija je predviđen na 338 milijuna eura. Faze su vam jako detaljno razrađene u samom planu i smatramo vrlo da su realne, osim ako se ne budu desile nekakve tržišne situacije ili nepredviđene stvari koje će nas o tome onemogućiti. Mi kao grad slijedimo europsku agendu, znači idemo prema tome da imamo minimalno odlaganje na odlagalištima, znači da imamo sprečavanje nastanka otpada, da imamo oporabu otpada, da puno radimo sa građanima na tome da ne moraju svaku stvar koju kupe nakon određenog vremena baciti, da se ona može iskoristiti i da naučimo nas sve skupa pravilno odlagati, da imamo jedan suvremeni centar u budućnosti na kojeg stvarno možemo biti ponosni. Hvala vam. Hvala pročelnici Pavičić-Kaselj. A sad bih najavila izlaganje ovlaštenika koji su izradili stratešku studiju tvrtke Eko Invest d.o.o. Voditeljica izrade strateške studije Martina Cvitković će sad uzeti riječ. Evo, lijep pozdrav svima. Ja sam Martina i danas ću ispred tvrtke Eko Invest održati prezentaciju o strateškoj studiji utjecaja na okoliš za plan gospodarenja otpadom grada Zagreba. Postupak izrade i donošenja plana gospodarenja otpadom grada Zagreba sukladan je dakle Zakonu o gospodarenju otpadom, planu gospodarenja otpadom Republike Hrvatske, uredbi o strateškoj procjeni utjecaja strategije, plana i programa na okoliš, Zakonu o zaštiti okoliša te uredbi o informiranju javnosti i sudjelovanju javnosti u pitanjima zaštite okoliša, odnosno svim ostalim strateškim i planskim dokumentima. Dakle, Zakonom o gospodarenju otpadom propisan je red prvenstva gospodarenja otpadom i to njegovo sprečavanje, priprema za ponovnu uporabu, recikliranje, drugi postupci oporabe te njegovo zbrinjavanje. Plan gospodarenja otpadom je planski dokument čije se mjere i aktivnosti provode na cijelom administrativnom obuhvatu grada Zagreba, dok su konkretne lokacije infrastrukturnih zahvata određene prostorno-planskom dokumentacijom. Na temelju mišljenja Ministarstva zaštite okoliša i zelene tranzicije, odnosno Uprave za procjenu utjecaja na okoliš i održivo gospodarenje otpadom, donešena je obveza provođenja postupka strateške procjene, a prije započinjanja postupka strateške procjene za plan sprovedena je prethodna ocjena za ekološku mrežu te je Uprava za zaštitu prirode izdala rješenje da nije potrebna glavna ocjena. Nakon toga donešen je zaključak o započinjanju postupka strateške procjene. Bitno je napomenuti da je kod određivanja sadržaja strateške studije, iako je sadržaj strateške studije propisan uredbom, da su bila uključena sva javnopravna tijela o razini i obuhvatu podataka koje su se analizirale i obrađivale unutar same studije. Evo čisto pregleda radi, ovo su svi koraci u postupku jedne strateške procjene i kao što smo upoznati sada smo na javnom izlaganju, odnosno u tijeku je javna rasprava koja traje još do 4. veljače 2026. godine. U studenom 2025. bila je održana sjednica povjerenstva i mišljenje o cjelovitosti i stručnoj utemeljenosti strateške studije. Metodologija izrade strateške studije obuhvaća dakle sljedeće. Prvo se radi analiza plana, detaljna analiza plana, te se u obzir uzimaju u ovom slučaju dakle svi ciljevi plana i sve mjere i aktivnosti kako bi se zapravo odredila relevantna razina procjene u studiji.
Zatim slijedi analiza postojećeg stanja okoliša i okolišnih problema koji su važni za provedbu plana i za prostor provedbe plana, a onda slijedi analiza utjecaja koja uključuje određivanje ciljeva zaštite okoliša, razmatranje razumnih alternativa i procjenu utjecaja zapravo svih mjera, aktivnosti i projekata plana na sve ciljeve zaštite okoliša. Na kraju slijedi prijedlog mjera za ublažavanje značajnih negativnih utjecaja i mjera za poboljšanje stanja okoliša. Procjena utjecaja izvršena je na strateškoj razini, sagledavajući dakle sve mjere i aktivnosti plana s obzirom na predloženu lokaciju, ukoliko smo lokaciju imali poznatu, a u odnosu na sve planirane sadržaje te usklađenost sa ostalim nacionalnim ciljevima i politikama. Također su bili analizirani promet, prometni putevi i zapravo sve operacijske i organizacijske mjere plana. Evo, cilj ovog grafa je dakle prikazati utjecaj plana, odnosno ciljeva plana na okoliš. Vidljivo je kako je najviše pozitivnih utjecaja na okoliš proizlazi iz mjera i aktivnosti plana koji su vezani za cilj 1, odnosno komunalni, mjere aktivnosti vezane za komunalni otpad i cilj 5, odnosno sanacija lokacija onečišćenih otpadom. Sve to zapravo počiva na činjenici da su zapravo za infrastrukturne zahvate već sprovedene relevantne procjene utjecaja i da su propisane mjere ublažavanja utjecaja na okoliš. Primjerice za CGO, za Centar gospodarenja otpadom, već su sprovedene relevantne procjene i za prethodni plan gospodarenja otpadom i za prostorni plan Grada Zagreba, a i bitno je napomenuti kako je trenutno u izradi i procjena na razini samog zahvata. S druge strane, u analizi kumulativnosti utjecaja identificirani su glavni uzroci stresa i sposobnost neke sastavnice na promjenu. Na grafu je vidljivo kako je najviše pozitivnih utjecaja iz plana dolazi na cilj zaštite okoliša, uspostavu sustava kružnog gospodarstva, smanjenje emisija stakleničkih plinova ili ublažavanje klimatskih promjena, očuvanje zdravlja i kvalitete života ljudi, te sprečavanje emisija štetnih tvari u vode i vodni okoliš. Sve to zapravo proizlazi iz mjera plana koje su vezane za zbrinjavanje otpada, recikliranje i odnosno posljedično smanjenje iskorištenosti energije, eksploatacije prirodnih resursa. Također, izgradnja nove infrastrukture u sustavu kao i opremanje postojeće sigurno će smanjiti količine ilegalno odbačenog otpada u okoliš, što će se odraziti pozitivno ne samo na vode i vodni okoliš, nego i na ostale sastavnice okoliša. Za analizu utjecaja klimatskih promjena te priprema plana na klimatske promjene analizirano je nekoliko dokumenata od kojih su najrelevantniji tehničke smjernice, strategija prilagodbe klimatskim promjenama te procjena rizika od katastrofa za Republiku Hrvatsku. Provedbom ciljeva, odnosno mjera i aktivnosti plana doći će zapravo do umjerenog i blagog pozitivnog utjecaja na klimatske promjene, te isti zapravo sadržava mjere i aktivnosti i infrastrukturu koja povećava otpornost sustava u gospodarenju otpadom i same lokalne zajednice na klimatske rizike. Glavni učinci tome su stabilnost i kontinuitet usluge sakupljanja i obrade otpada, te time bolja iskorištenost resursa, energije, zaštite okoliša i ranjivosti na same ekstremne klimatske uvjete, odnosno događaje. Predmetnom strateškom studijom
Na kraju su predložene mjere za smanjenje i ublažavanje potencijalnih negativnih utjecaja koji su vezani za očuvanje zdravlja i kvalitetu života ljudi, smanjenje emisija stakleničkih plinova te poboljšanje kvalitete zraka. Bitno je napomenuti da zapravo mjere i studije ne proizlaze samo iz negativnih utjecaja na okoliš, već i zbog poboljšanja samog sadašnjeg stanja okoliša. To su konkretno, dakle, proširenje točaka mjeranja H2S oko lokacije SPGO u svrhu modeliranja onečišćenja zraka, zatim razmatranje ostavljanja zaštitnih, odnosno buffer prostora za ključnu infrastrukturu s obzirom na moguće emisije na zrak, tlo i građevinska područja osjetljive namjene, predvidjeti odgovarajuću obuku za radnike koji će raditi na novim radnim mjestima u sustavu, striktno provoditi i unaprijediti mjere zdravlja na radu za radnike u sektoru, dopuniti i nadograditi postojeće planove i itinerare odvoza otpada po izgradnji nove infrastrukture i po sezonama, a koji bi mogli uključiti alternativna goriva. I prilikom razvoja projekata nužno je uvažavati pitanja klimatskih promjena, odnosno ublažavanja i postizanja klimatske neutralnosti kao i prilagodbe na, odnosno od klimatskih promjena. Evo, to je bilo to. Hvala na pažnji. Zahvaljujem i gospođi Martini Cvitković. Sad otvaram prostor za pitanja. Molim vas samo da dignete ruku i da poštujemo pravo svih da postave pitanje, pa molim po jedno pitanje svatko. Evo, nisam vidjela ko je prvi, ali krenut ćemo sa ovog kraja, pa evo ovaj gospodin tu, ako možemo, vi da možete i mikrofon da dobijete. Evo, jel može gospodin dobiti mikrofon, pa doćemo do svih. Evo, samo jel možete Evo, ja ću. Brzo ću. Ovako, prvo, htio bih... Vaše ime i prezime. Dražen Serdar, dolazim iz Španskog, Podsused Jug. Inicijativa ZG14. Ovako, ono što bih htio prvo reći da je plan u potpunosti neprihvatljiv. A sad dalje ide. Pitanje i objašnjenje. Plan tvrdi da je usklađen sa nacionalnom strategijama, ali ne prikazuje kako su ti ciljevi operacionalizirani na razini grada Zagreba. Ne postoji analiza financijskih i regulatornih rizika, ne postoji cost-benefit usporedba različitih modela sustava, ne postoji procjena institucionalnih kapaciteta grada za upravljanje ovako složenim sustavom. Javnost je uključena formalno, ali nije prikazano koje su odluke izmijenjene temeljem komentara. Ne postoji transparentan prikaz odbačenih alternativa, niti je provedena neovisna stručna recenzija plana koja bi potvrdila da su predložena rješenja tehnički, financijski i strateški opravdana. Iako se radi o projektu s dugoročnim i teško reverzibilnim posljedicama. Pitanje. Kako se može donijeti odluka o planu koji nije prošao ni neovisnu stručnu reviziju, ni analizu alternativa, ni procjenu kapaciteta institucija, ni transparentnu evaluaciju javnih primjedbi? Hvala. Hvala vama. Odgovorit će pročelnica Pavičić kasnije. Puno hvala na pitanju. Pa evo, ja sam, smatram, dosta detaljno u 50-ak minuta izložila cijeli plan, na koji način smo uopće došli do toga da se odlučujemo za pojedine aktivnosti, kako se te aktivnosti nadograđuju na postojeće kapacitete koje danas imamo, koju opremu nadalje kupujemo, na koji način ćemo upravo ići prema tome da smanjimo nastanak otpada, na koji način idemo tome da poboljšamo sustav odvojenog sakupljanja otpadom, na koji način idemo prema tome da onda obrađujemo taj sakupljeni otpad i smatram da ovo što smo predložili je realno izvedivo, vrlo konkretno, nije to nekakva
nekakav science fiction bi tako rekla, to rade svi gradovi, ovo je nužni minimum koji moramo napraviti da bi ovako sustav kružnog gospodarenja otpadom mogao funkcionirati i samim time ovo je osnova svakog sustava, stoga se ne mogu nikako složiti sa vašim stavovima koje ste izrekli. Ali hvala puno na pitanju. Evo, to može odgovoriti možda gospođa Cvitković. Pa evo, ja stvarno smatram da je stručna revizija, stručna neovisna revizija potrebe izgradnje novih reciklažnih dvorišta možda uistinu i nepotrebna ako znamo stanje na terenu i ako znamo da postojeća reciklažna dvorišta moramo obnoviti. Ako znamo da nemamo centar za ponovnu uporabu i da nikako ne nudimo alternativu građanima nego da bace glomazni otpad i da se on onda samelje, onda izgradnja nekakvih kapaciteta koji bi omogućili građanima da, ne znam, krevetić od djeteta koji su dobili, daju nekom drugom da može koristiti ili suđe koje su naslijedili od bake ostave nekom da može koristiti. Mislim da je to sasvim u redu i opravdano i ne smatramo nužno da trebamo imati stručnu, neovisnu reviziju takovih mjera. Možemo dalje. Dobar pozdrav svima, moje ime je Josip Pavlović. Evo ja imam pitanje vezano za perjanicu cijelog ovog plana Centra za gospodarenje otpadom u Resniku. Nije mi jasno, s obzirom da je samo bez ikakvog terminskog plana, samo je određen datum kada će biti pušten u rad. Zanima me sljedeće. U ovom trenutku, evo danas, kraj siječnja, još nemamo rješenje ministarstva o prihvatljivosti utjecaja na okoliš. Nakon toga, kao što ste rekli, slijedi izdavanje lokacijske dozvole. Nakon toga ide savjetovanje za natječaj za glavnog izvođača, odabir glavnog izvođača. Onda ide sezona žalbi na glavnog izvođača od neodabranih ponuditelja s obzirom i na iskustvo, a i na veličinu samog zahvata, ta sezona žalbi bi stvarno mogla i potrajati. Nakon toga odabir, glavni projekt, izrada izmjene tehnologije, nakon koje tek ide se naručivati oprema, s obzirom da ne možemo doći na njuškalo i izabrati opremu za ovakav centar. Kad uzmemo u obzir da je prosjek Republike Hrvatske za izgradnju centara od potpisivanja ugovora do tehničkog pregleda 5 godina, kad uzmemo u obzir da Grad Zagreb još nema riješeno financiranje izgradnje Centra za gospodarenje otpadom, ja bih stvarno volio čuti kako ste vi došli do tog datuma te 2028. godine. 29, evo i 29. Pročelnica će odgovoriti. Evo, na sjednici Skupštine početkom 2024. godine smo usvojili vrlo detaljni hodogram kojeg se pokušavamo držati u smislu svih koraka koji su nam potrebni da bismo izgradili Centar za gospodarenje otpadom i pustili ga u pokusni rad do kraja 2028. godine. U nekim, naravno, aspektima koje ste naveli ste potpuno u pravu, znači ne možemo uvijek se osloniti na sve dionike u sustavu da će jednakom brzinom reagirati kako smo i mi to predvidjeli. Mi se držimo naših koraka kojih se držimo i jednako ovako 2024. godine kad smo usvojili ovaj hodogram i kad smo rekli da ćemo završiti sa cijelom procedurom i da ćemo napraviti idejni projekt i završiti studiju u ne znam, manje od 2 godine, su rekli da je to nemoguće i da će samo dok dođemo do ovdje gdje smo danas nam trajati 5 godina. Pa evo, ipak se nekako pokušavamo držati tog hodograma, pokušavamo sve naše dionike, sve naše partnere, sve nadležne institucije uvjeravati koliko nam je izuzetno potrebno brzina kako bismo ovo i ostvarili i jednostavno ne odustajemo od toga jer činjenica je da na postojećem odlagalištu kapaciteta više nema i tako da nekakve alternativne opcije u tom smislu niti nemamo nego da guramo naprijed.
baš zbog toga vas i pitam, ja vam stvarno, ne ja, mislim da vam cijeli Zagreb želi da stvarno uspijete u izgradnji tog centra, međutim postavljam to pitanje iz sljedećeg razloga. Na odlagalištu Prudinec Jakuševec stvarno nestaje prostora. Mislim da je ovo stvarno malo prerealno postavljeno i da je u planu ovakvom gospodarenju otpada do 2029. trebalo biti predviđeno i veći fokus na smanjenju samog količine otpada koji će se odlagati, kao kak se zove i na već nekakvim interventnim mjerama kako bi izbjegli scenarij da ostanemo bez prostora na odlagalištu Jakuševac. Svaka čast za centre za ponovnu upotrebu, međutim to sa odlaganjem na odlagalište nema apsolutno nikakve veze, s obzirom da u te centre dolazi većinom glomazni otpad kao takav, igračke, električni otpad, otpad koji je tekstil, otpad koji sam po sebi na kraju krajeva niti ne smije završiti na odlagalištu, pa mislim da bi trebalo znatno veći fokus staviti na taj dio. Moram napomenuti prema posljednjem izvješću o komunalnom otpadu, nama se u 2024. u odnosu na 2023. nešto malo i povećala količina otpada koja se odložila na odlagalište. Tako da mislim da vam ovaj plan je pretjerano optimističan i da niste stavili fokus na glavne probleme koji stoje Zagrebu sad, koji predstoje gradu Zagrebu. Hvala. Hvala vam. To ću shvatiti više kao komentar, pa možemo na sljedeće pitanje. Pozdrav svima, ja sam Mirela Mikić-Muha, vijećnica i građanka Dugava. Obzirom da pratim stanje i na odlagalištu i naše kvalitete zraka, obratila sam pažnju na dio koji se odnosi na sumporovodik na mjernoj postaji Jakuševec. Primjećujem da ste u izvješću, odnosno u strateškoj studiji, stavili podatke za 2024. gdje je broj graničnih prekoračenja, satnih prekoračenja graničnih vrijednosti sumporovodika bio svega 106 puta. Ispričavam se. Nažalost, u 2025. vi to jako dobro znate, sigurna sam, taj isti broj prekoračenja iznosio je 608. Dakle, 6 puta više satnih i 23 puta više dnevnih. Mene interesira odakle takvo povećanje sumporovodika, jer nama to smrdi, i za mene sjede Jakuševčani, oni to bolje od mene znaju. Odakle takvo povećanje, što se promijenilo sa radom na Jakuševcu i izuzetno nam smeta mogućnost da se kompostana ponovno aktivira. Vi kažete da je to nekakva sigurnosna opcija, međutim ono što u otpadu smrdi, to je ono što se raspada, to je ono što trune, to je biljni i organski otpad. Dakle, ono što proizvodi sumporovodik nama će ostati na Prudincu. Ja vas molim odgovore. Pročelnice. Pa malo bi se osvrnila samo na ove godine i hvala na pitanju. Znači, kada govorimo o 2024. godini, je godina kada je dosta mirovala godina, kad su se radili istražni radovi od strane angažiranih neovisnih stručnjaka. Nakon toga je uslijedila sanacija, kad govorimo o odlagalištu koje je pretrpilo 2 velika odrona. To nije nekakva poznata situacija i nas je zateklo kao takve i niko se tome nije nadao, niti želio nadati da će do toga doći. Ne želim sada uopće govoriti šta je bilo prije 20 godina i ko je trebao reagirati kad i to, od toga nemamo ni vi koji tamo živite, a niti mi nikakve koristi. Mi možemo samo reći da su napravili sve što je potrebno, znači stvarno da bismo napravili istražne radove, da bismo vidjeli na koji način sanirati postojeće stanje, kako se ono ne bi produbljivalo i kako ne bi imali nove odrone na samom odlagalištu, a samim time kada ste ušli u sanaciju, kada vam je onda i sud naredio što trebate napraviti da bi se ono saniralo i kad je to uključeno u nekakav projekt, onda jednostavno je to zahtijevalo i neko prevrtanje, ajmo reći, po samom odlagalištu. Vidjeli ste zadnje slike koje imamo, odlagalište danas stvarno izgleda, ja bih rekla, primjereno. Ajmo reći, nemam bolju riječ za to. Kad ga već imamo, onda bi bilo, evo, ne znam što drugo bi rekla. I ja se nekako osobno, a i profesionalno i kao na ovoj funkciji nadam da ćemo naša mjerenja u narednom razdoblju imati i
manja prekoračenja uistinu. Mi stvarno isto budno pratimo i nama je u svakom slučaju stalo da se kvaliteta života ljudi koji žive na tom području poveća, a ne smanji. Nije cilj i samog njegovog zatvaranja, izgradnje centra, da bude sve više i sve lošije, nego baš suprotno, da bude što bolje i mi ćemo u narednim mjesecima obratiti posebnu pozornost, pogotovo sada kad je sanacija završila. Sanacija je završena u tom dijelu? Jer ako je završena, onda mi nije jasno zašto se taj razine, odnosno broj prekoračenja graničnih vrijednosti nije smanjio. Naime, on je i dalje i sada još uvijek veći nego što smije biti. I na kraju niste mi odgovorili na pitanje vezano za kompostanu. Hvala vam. Evo, trenutno ovih dana stvarno nisam pratila kolike su emisije i prekoračenje, pa ću zamoliti nekako pismeno da vam se očitujemo oko ovoga, dapače, i da vidimo u čemu je problem. A vezano za kompostanu, kao što smo i rekli, znači postojeći kapaciteti koje imamo ostavljamo, ne brišemo ih, ajmo reći, iz plana, nego ih ostavljamo kao rezervne kapacitete za slučaj nekakvih klimatskih nepogoda kao što nam je bila i ovo nevrijeme. Jednostavno, u datom trenutku vi morate moći negdje odvesti zeleni otpad, a ne da onda imamo hitno ugovaranje nekakvog vanjskog koji će nam taj otpad, ne znam, da ne kažem, neće voziti kod nas i nećemo imati mi od njega koristiti, nego će nam završiti, ne znam, preko u Austriji i Mađarskoj. Znači, kao rezervna opcija u slučaju klimatskih iznenađenja, odnosno nepogoda koje se mogu desiti na području grada Zagreba. Možemo dalje, ko je još htio uzeti riječ? Ratko Bedeković, Udruga za zaštitu okoliša Jakuševec. Evo, nadovezat ću se na ovo što ste sad malo prije zadnje rekli. Imate dvije prekrasne lokacije u koje su u vlasništvu grada Zagreba. Kompleks Gredelj, tu 100 metara od nas, i lokacija Klaonice. Pa možete tamo imati rezervne lokacije za kompostanu ako je to tako neškodljivo. Zašto ne bi tu bilo u centru Zagreba? Hoćete mi objasniti to? Zašto tu ne bi bila rezervna lokacija ili u konačnici da tu napravite kompostanu za grad Zagreb? Da čujete šta će vam Zagrebčani reći. Da li ste vi svjesni? Gospodine Bedeković, imamo jako, ja mislim, imamo, vrlo uljudnu raspravu, ja ne ajmo vičem, je sačuvati na toj razini. Dobro, ja konkretna pitanja želim postaviti. Slobodno, samo malo tonu. U redu. Znači, imate dvije lokacije koje su u vlasništvu grada Zagreba. Nikakav problem. Stavite ih tu i riješen problem. Druga stvar, servisno-operativni centar u koji želite i dalje, znači tamo se glomazni otpad sada melje i drobi, kakve mjere zaštite su primijenjene? Da li ste svjesni da je ograda tog servisnog centra 37 metara od najbliže obiteljske kuće? Da tamo ima emisija koliko hoćete koje završavaju u našim plućima? Da li ste svjesni da je drobilica građevinskog otpada, ova postojeća, udaljena od nogometnog igrališta 150 metara zračne linije, a na tom terenu ne igraju samo jakuševačka djeca. Iz čitavog Zagreba djeca treniraju svaku večer tamo i gutaju tu prašinu. Truju se. Niste toga svjesni. Dalje, ključna stvar. Šta ako se ovo sve ne napravi do 2028. ili 2029. kako vi tvrdite, a ja tvrdim da nećete, ja vam želim da uspijete, ali nećete to napraviti, sudeći prema dosadašnjim rezultatima ove gradske ekipe zadnjih 5 godina, a zašto u prilog toj tvrdnji? Znači, na plohu 6.3 se otpad počeo dovoziti 5. prosinca 2023. Idući dan nakon drugog odrona i eksplozije ona koja se dogodila. Ako ste bili na lokaciji, znači ploha je popunjena više od 50% u visinu, znači na cijeloj površini, znači za nešto malo više od 2 godine. I kako sada, znači tek smo na početku 2026. Znači najviše do kraja 2027. ako i tada. Znači plan se nažalost neće realizirati da će se to sve napraviti do tada kako je predviđeno i da li postoji plan B ako se to ne dogodi, kud će Zagreb sa otpadom? Prije početka ove javne rasprave, tu sam pred dvoranom rekao jednu rečenicu koju ću sad javno ponoviti. Zagreb, jedan automobil koji se spušta sa Sljemena, a otkazale su mu kočnice. Za manje od 2 godine će se zaletiti u zid
i razletiti na tisuće komada. Meni je žao, ja sam očekivao da će ova dvorana biti danas pretjesna, da ćemo se morati u veliku dvoranu preseliti, ali očito da Zagrepčane ne zanima otpad, gdje on završava i kome ide. Ali za manje od 2 godine će se jako, jako začuditi kada im otpad bez ikakvih blokada bude završio pod prozorima jer se neće imati gdje više voziti. Znate i sami da je odlagalište u Jakuševcu ima gabarite i prema visini koje je ministarstvo ograničilo, da u visinu više ne možete ići. U širinu isto tako ne možete ići, pa moje pitanje, da li imate plan B ako ovo sve što ste nam tu iznijeli ne budete realizirali? I koje su mjere zaštite? Još jednu samo stvar. Znači, i što se tiče kompostane, znate kakve su emisije i emisije bile dok je radila, dok se dovozio biootpad na samo odlagalište i kontaminirani, pod navodnicima, biootpad, to je sam gradonačelnik priznao, koji sada smrdi, ovo što je kolegica malo prije rekla. Ja vas pozivam na kavu, ja sam 300 metara od ograde, pa ćete vidjeti kakvom smradu smo mi izloženi. I vrlo bitna stvar, plinogenerator koji je bio korisna stvar tamo instalirana za proizvodnju električne struje od deponijskog plina, prema onome što mi primjećujemo, više uopće nije u funkciji, već znači od odrana. Da li proizvodi struju ili ne, nema buke više kakva je bila prisutna jer su bili dosta bučni, nema baklje na plinogeneratoru, gdje završava taj, znači najčešće plin uz sumpor-vodike i sumporni dioksid je metan. Tamo je na plohi 6.3 ima barem 50 cijevi za otplinjavanje. Da li taj metan završava možda u atmosferi? A šta je sa emisijama stakleničkih plinova i proklamiranju zelene tranzicije i tako dalje? Znači, ako plinogenerator ne radi, znači da sav taj metan lijepo ide u atmosferu i poboljšava efekt stakleničkih plinova i kupole koja je nad gradom Zagrebom prisutna. Tu onda nisu potrebne nikakve druge klimatske promjene jer mi klimatske promjene proizvodimo sami. I jako lijepo na vašem trudu i još ću samo jednu stvar reći. Poštujem mlade dame koje su tu za stolom, ali one se još nisu rodile kad sam se ja počeo baviti ekologijom. Hvala lijepa. Hvala vama, evo pročelnica će odgovoriti. Hvala vam na cijelom komentaru i u pravu ste. Znači, situacija stvarno nije dobra. I sve što ste naveli je točno. Znači, od 30 metara udaljenosti od obrade glomaznog otpada, od toga da jednostavno nije primjereno kako se radi. Znači, nije primjereno da mi u ovoj godini, znači još dan danas odlažemo otpad na jedno odlagalište koje se nalazi praktički u neposrednoj blizini centra grada. Znači, nije primjereno za grad Zagreb. I zato je ovo sve što radimo i u planu, mislim što radimo, stavimo u planu, papir trpi sve, ja bih rekla. Tako da nije stvar do plana. Kada evo kaže, joj nemate plan. Radimo i stišćemo svakodnevno na svim mogućim tipkama, bi rekla, po pitanju otpada. Razmišljamo čega sve se dosjeti da bismo imali opcije B, ali u konačnici i kao cilj ovog plana opcije B nema. Jedina opcija je izgradnja centra i zatvaranje postojećeg odlagališta. Nema opcije B. I sve naše aktivnosti, sva naša snaga, sva naša energija je usmjerena u tom pravcu. I u stiskanje svih institucija da što prije reagiraju, jer je vremena jednostavno malo i to vrijeme nas curi i jednostavno zaslužujemo svi na području grada Zagreba živjeti jednim kvalitetnijim životom i ne morati razmišljati o prekoračenjima emisija i ne morati razmišljati o buci i tako dalje. Ono što mi kolege kažu je da, jer ja stvarno ne znam sve podatke i detalje od same sanacije, ali znači plinogenerator radi normalno, sve je u potlaku, pojačane su cijevi za otplinjavanje novim projektom upravo sanacije, više zdenaca je postavljeno za otplinjavanje i baš to je upravo promjena u cijelom projektu sanacije. Znači, to je ono što se desilo. Drago mi je da vam više ne buči, ako je barem to neko utješna stvar.
Da. Evo, ja ću povratno ćemo se ću istražiti pa vam se povratno i pismeno očitovati, vidjeti što je tu nekakva problematika. Hvala. Imamo li još neko pitanje? Izvolite. Dobar večer svima. Ja sam Gabriela Bošnjak, predsjednica HSLS-a Grada Zagreba. Evo, ako ovo stvarno uzmemo kao konkretan plan, a ne san, kako se to meni čini kao laiku, u tom planu piše da Centar za gospodarenje otpadom predviđa pripremu otpada za energetsku oporabu. Gdje se ta energetska oporaba točno provodi ako Zagreb ne planira energanu? Mene zanima naziv postrojenja i lokacija, te kakvi bi troškovi toga bili. Hoće li to biti u Zagrebu, u Hrvatskoj ili negdje drugdje? Hvala. Može pročelnici slobodno. Pa evo, već sam se na ovu temu i osvrnila u samom uvodnom izlaganju, jer naravno da je tema prvenstveno mi koji trebamo na kraju taj otpad izbrinuti je nama najvažnija tema. Kao što znate, mi smo napravili određenu studiju izvedivosti sa nekakvim mogućnostima energetske oporabe da bismo uopće istražili i vidjeli da li postoje energane sa postojećim kapacitetima u našem susjedstvu gdje se može raditi energetska oporaba, a s druge strane da li postoji mogućnost energetske oporabe prema postojećim prostorno-planskoj dokumentaciji na području Grada Zagreba i onda što bi to značilo financijski, operativno za grad i koja bi bila najbolja preporuka. Još uvijek i upravo na tragu takove studije smo inicirali nekakve razgovore sa nadležnim tijelima. Kao što sam rekla, energetska oporaba na području Grada Zagreba otpada koji je praktički jedno kogeneracijsko postrojenje koje prvenstveno proizvodi veliku količinu topline koja se onda koristi za centralni toplinski sustav, a nešto manju onda količinu energije, je pitanje i nadležnih ministarstava, ali isto tako i nadležnih naše energetske kompanije, znači HEP-a. Imate i HEP proizvodnju i HEP toplinarstvo i prema njima smo inicirali određene razgovore. Kako će na kraju oni rezultirati, to ćemo vidjeti. Ali ako uzmemo u obzir da sad će biti da 2023. smo morali raditi korekciju studije izvedivosti, da bismo onda predviđali znači nekakvih 5 godina do 2028. izgradnju CGO-a. Realno da mi danas sjednemo i dogovorimo se gdje će se i hoće li se uopće izgrađivati energana i da odlučimo da hoće, nama treba 5 godina minimalno da bi se ona izgradila. Znači, to vam u nekim postojećim vremenskom horizontu koji pokriva ovaj plan je neizvedivo. I tu je kraj. Znači, ne možemo stavljati u plan nerealne stvari koje se ne mogu ostvariti. Dovoljno je već što guramo ovo sada. Ali ono što znamo je da postoje kapaciteti u okruženju, da postoji interes i samim time kad mi završamo i pričamo o našem centru za gospodarenje otpadom, postoje zainteresirane tvrtke kojima bismo mi mogli, ajmo reći, prodavati, znači gorivo iz otpada koje dolazi iz našega centra, a do trenutka ako se uspijemo dogovoriti sa nadležnim tijelima da eventualno se tako nekakvo postrojenje gradi na području Grada Zagreba. Hvala, idemo dalje. Vedran Jerković, predsjednik Zagrebačke organizacije stranke Fokus i vijećnik u Vijeću gradske četvrti Črnomerec. Mene zanima zapravo nešto drugo. Ovo je prvi plan gospodarenja otpada u mandatu gospodina Tomaševića. Ovo je možda i najvažniji dokument za grad Zagreb, ne na današnji dan, 22. siječnja u 18:30 sati, nego i u bližoj i daljoj budućnosti. Na ovoj temi je gospodin Tomašević dobio izbore 2021. godine i ono što mene zanima, zašto ova danas pitanja ne postavljamo gospodinu Tomislavu Tomaševiću. Mislim da je minimum minimuma, s obzirom da on sam sebe naziva konzultantom za otpad u 40 zemalja, mislim da je minimum minimuma da građani Grada Zagreba imaju pravo znati zašto on danas ne sjedi ovdje i volio bi da se očituje oko toga, jer inače u protivnom mislim da ovo možemo svesti u domenu političkog kukavičluka. Hvala lijepo.
Evo ja ću tu nešto reći. Dakle, ovo javno izlaganje organiziramo kao što organiziramo sva javna izlaganja. Organizirali smo niz i na temu otpada i na temu prostornog planiranja. Imamo vrhunske stručnjake, imamo naše pročelnike, ravnatelje zavoda koji svaki put kompetentno predstavljaju studije, planove, tako da ova primjedba nikako ne stoji, dakle to nije nešto, ovo nije politička stvar, ovo je stručna rasprava, ovdje gdje su stručnjaci koji vam mogu pojasniti dakle sve i dati sve informacije koje vas zanimaju vezano za plan gospodarenja otpadom. Evo, pa pročelnica, izvolite. Ja bih vam se želio javiti i postaviti jedno pitanje. Ja sam mještanin sela Jakub. Dakle, samo radi usporedbe, 80 godina. 80 godina. 65 godina slušam slične stvari. Svi gradonačelnici do sada. I sve vlade, i ne vlade, ne znam šta sve jesu i nisu, pričali su nam ovakve lijepe vlade priče i određene prevode su uspjeli. 65 godina Jakuševčani su ljudi zadnjeg reda prevarni onako da bi netko morao odgovarati za takvu neodgovornost. Nisam zločist, ali vam samo želim reći da mojim mještanima, evo tu su kolege, je prekipjelo i jednostavno pitanje ću vam postaviti. U sve ove kvalitetne i lijepe planove i obrazloženja divna su, velim vam od socijalističko-komunističkog režima, pa do sada ja ih tako slušam. I stalno jedno te isto. Svi plinovi, sve čestice štete po zdravlje, padaju prvo po Jakuševčanima, a neću reći da se ne šire i dalje. Zato samo jednostavno pitanje postavim, ako to uopće je više relevantno pitanje. Kada će zadnji kamion smeća i otpada biti dopenjan u Jakuševac? Hvala vam lijepo. Pročelnice, hoćete vi? Ma, potpuno razumijem vašu frustraciju. I iskreno mi je žao, kao sugrađanki. Evo, nemam tu... Evo, oprostite, dopustite da pročelnica odgovori. Kolega je pitao, pa dozvolite da odgovori. Moj plan nije bio da budem patetična, niti mi je to namjera, ali kad čovjek kaže kako se osjeća, onda najmanje što možete valjda reći da suosjećate s njim i da vam je žao što je to tako. Kao što bi bilo vam žao i vas da sjedite u moje ovdje na mom mjestu, a da sam ja tamo i da živim na tom području. Evo ga, to je to što sam htjela reći. Ali jednako tako moram reći jednu stvar. Kad smo se borili ovo, a stvarno ću reći da je bila borba, ovo ljeto da napravimo, da prođemo uopće javnu raspravu za studiju utjecaja na okoliš Centra za gospodarenje otpadom. To je bila prva javna rasprava ikada o tom centru. Znači, za razliku od svih koji smo rekli prije, kažete, 20 godina vam neko obećava, pa još nijednu javnu raspravu nije imao o studiji utjecaja na okoliš. Znači, o idejnom rješenju, o idejnom projektu i na kraju krajeva nije doveo taj cijeli postupak do ove faze. Evo, desio se i taj moment, pa evo, ja nadam se da je i to govori nešto, da ipak se nekako držimo tog našeg hodograma, te riječi i da guramo taj projekt naprijed. A drugo, evo, samo mogu reći da mi je žao što već ne postoji. Hajde taj datum možda? Molim? Postavio sam jednostavno pitanje, kada uprava grada Zagreba i svi relevantni ljudi budu rekli ovo je zadnji kamion da svečano proslavimo oslobođenje od smeća, otpada i biočne čistoće. Nije vrlo jednostavno pitanje i nije zločesto. Zašto nije zločesto? Zato što 65 godina to ponavlja. I onda kad mi netko kaže, pa vi dobivate novac zato kao obeštećenje, a ja vama i svima vama, nemate novaca. Cijela Hrvatska
da moje trovanje platite. Nema se novaca da moje trovanje platite, a ja sam, zamislite, idiotizma potpisao te novce i uzimam. A znate zašto? Samo zato što znam da i dalje do smeće dolaze do ove kuće. Evo to je sve. Hvala. Pročelnice, molim vas, evo, odgovorite na ovo pitanje. Stvarno bi bilo neodgovorno od bilo koga da stavi jedan datum i kaže evo do ovog datuma i onda više nema apsolutno ničega. Znači ono što možemo reći je da sa samim izgradnjom centra za gospodarenje otpadom će se zatvoriti postojeće odlagalište. I to je ono što je istina. Tu nema datuma. Ja se nadam da će to biti što prije. Ja se nadam da će to biti sredinom 2028. godine i da nećemo moći gledati taj kraj. Ali evo, ja datum ne mogu vam staviti. Hvala. Evo može gospođa ovdje, pa gospodin u zadnjem redu. Ja sam Ivka Odborčić, zastupnica HNS-a u Gradskoj skupštini. Slušam ova vaša izlaganja, divna, bajna, krasna, fali vam samo ružičasta vrpca gore, a trebala bi biti zelena. Sve je, samo nije zelena. Dakle, pričate o obnavljanju otpada i tako dalje, a stvaramo ga svaki dan sve više. Ne samo mi, nego i vi vašim upravljanjem, jer evo, meni su i danas stigli na vrata besplatne vrećice za otpad, žute i za bio otpad, plave naravno kupujemo. Ono što mene zanima, koliko tona te plastike koju mi svi plaćamo, bez obzira na koji način ju dobivali, da li ju kupili u nekom trgovačkom centru, plavu ZG vrećicu ili tu žutu ili smeđu ili bilo koju, čemu te vrećice kad imamo svi kante, kad imamo podzemne, nadzemne i ne znam kakve spremnike koji koštaju milijone eura, mi stvaramo još više smeća. Koliko tona te plastike vi nama isporučujete u gradu Zagrebu, koje mi svi građani plaćamo? Znači, i sve šaljemo, da, vama na Jakuševac, a pričate o smanjenju otpada. Pa dajte ljudi, jel vi sebe slušate? Vi bi nešto reciklirali, pa pola Ilice vam je prazno. Pa zašto u te prostore ne stavite nekoga? Zašto tu na Heinzlovu niste stavili nešto da se reciklira? Zašto se namještaj ne bi obnavljao? Ja imam recimo sad zabaciti jedan namještaj jer nemam kome dati, nemam ga nikud odvesti. A vi pričate kako ćete vi nešto napraviti u Resniku. Gospoda draga, pa Zagreb je pun praznih prostora koje bi se mogli sa malim obrtima raditi. Vi nemate gdje više popraviti jedan uređaj, nemate ga nigdje odložiti, nemate ništa. Pa što ste radili 3 godine? A te bajke koje vi pričate da ćete nešto napraviti za naredne 3 godine, pa ne možete više ni djeci u vrtiću pričati. Po ovoj vlasti treba 5 godina da dobije jednu običnu građevinsku dozvolu. Pazite za što? Za osnovnu školu gdje djeca idu sada u školu u vatrogasni dom. Gospođo Odorčić, ja bih vas samo zamolila da se držite teme. Ja samo imamo druge dane za druge teme. Građevinskim dozvolama, ovo je bila samo kao usporedba. Kako mislite dobiti građevinsku dozvolu kad niste još napravili ni nacrt toga istoga? Za 3 godine ćete vi to izvesti. Pa kome vi to pričate? Zanima me odgovor na ove tone plastike koje nam dajete. Hvala. Hvala. Pročelnice. Pa možemo krenuti, evo, hvala vam na komentaru. Možemo krenuti od plastike. Znači, govorimo o ambalažnom otpadu, jel tako? Govorimo o žutoj vrećici, govorimo o nekakvoj, pa recimo i edukaciji građana. Da znamo da žuta vrećica, pa kad dobijete žutu vrećicu, da je to ambalaža, žutu vrećicu stavite u žuti spremnik i tako dalje. Imali vi žutu vrećicu, zelenu, plavu ili bilo kakvu, vi ćete opet u ambalažu morati staviti u nekakvu vrećicu. Znači, i opet ćete ju morati odnesti u spremnik. Znači, kao i svi. Tako da, imate jednu vrećicu, bilo da je došla od grada Zagreba, kao nekav podsjetnik, šta unutra treba biti, kao jedna kampanja, kao edukacija, bilo da ste ju kupili, ne znam, u običnoj trgovini, u nekakvom pakiranju crnih ili nekih drugih boja. Tako je svejedno. Ista je količina. Nema više vrećica nego, ajmo reći, u samom sustavu gospodarenja ambalažnim otpadom. Drugo, ta žuta vrećica ne ide na Jakuševac. To mi znamo. I to vi znate. Dobro, ide plava, ali vi ste pričali o žutoj vrećici. Evo, a
Ja se referiram na ambalažni otpad, znači i na oporabu znači tog ambalažnog otpada. Ja bih voljela da mi danas imamo centar izgrađen i da ne moramo svaki put ići na nekakvu javnu nabavu, ugovarati vanjskog oporabitelja bilo koje frakcije otpada, zato što je to prvo košta nas jako puno i građane kao takve, jer građani plaćaju tu uslugu, a drugo je užasno iscrpljujuće svaki puta, zato što su to teški procesi, znajući da je tržište gospodarenja otpadom tako kako je i dosta je i zatvoreno i uvijek morate, uvijek smo na vrhovima prstiju razmišljajući ko će nam se javiti na natječaj, ko nam se neće javiti, ko će se udružiti ili se neće udružiti i tako dalje, da ne idem u tom smjeru. Po pitanju obrta, ovo je odlično ovo što ste prepoznali i osobno ja bi isto voljela da mogu neke svoje stvari koje se želim riješiti, dati negdje dalje i da se to može oporabiti tako. I stvarno se nadam sa ovim centrima, nije lagano postojeću nekakvu brownfield infrastrukturu, kad govorimo o jednoj klaonici gdje ćemo sad i uzeti taj jedan komad te klaonice, staviti u funkciju. Prvo, pitanje je dugo te zgrade propadaju i u kakvom su stanju. Neke od njih smo stavili, neke su se opožarile, neke su, ima svega. Evo, voljela bi da se ne moram s tim stvarima baviti, ali evo, neko se mora s tim baviti i žao mi je što su propadale toliko vremena. A onda s druge strane kad govorimo o obrtima, pa evo u nadležnosti našeg ureda su i obrti, znači sektor za obrtništvo i poduzetništvo i mi smo s obrtnicima u svakodnevnoj komunikaciji. Imamo javne pozive za obrtnike koje svake godine raspisujemo, imamo različite natječaje za koje kakva događanja poduzetnička, smo imali javni poziv za turistička događanja i mogućnost da se jave za organizaciju događanja na tržnicama koje su izvan centra grada. Pa isto tako ovo ljeto smo imali jedan napor da pokušamo nagovoriti obrtnike, pogotovo deficitarna zanimanja u obrtništvu, a to vam je, većinom je vezano za upravo ove popravke. Koje želite nešto popraviti, nemate kome popraviti. I tada smo htjeli to napraviti na tržnicama i pozivali smo obrtnike preko Obrtničke komore, jer s njima stvarno i obrtničke udruženja Grada Zagreba, najviše surađujemo, da nam se jave da li su zainteresirani besplatno da dođu u određenom terminu, da mogu se obratiti građanima, da će popraviti određene stvari i tako. I nakon 3 mjeseca pokušaja da ih nagovorimo da sudjeluju, njih se javilo 8. A kako da mislite u tom novom centru ili niste uspjeli? Shvaćate, ali to je problem je u nekakvim, onda bi došao na tržnicu, on mora ostaviti svoju trgovinu, on mora doći tamo, prezentirati se, on već ima puno posla. Nije stvar u tome da on traži novi posao. Naši obrtnici imaju posla, ali obrtnicima i trebaju sirovine isto tako. Tako da, evo, poučeni smo iskustvom Retune. Oni su krenuli s nekim kapacitetima koji su bili jako mali i onda su se krenuli širiti i na kraju su samodostatni i stvarno sve više i šire, sve više obrtnika želi raditi zato što je njima u slučaju kada rade pored jednog takvog reciklažnog nekakvog centra vam je sirovina osigurana. Obrtniku sirovina za godinu dana unaprijed znači jako puno, on o tome ne mora razmišljati. Ja shvaćam da je to jedan novi koncept i nama je novi koncept i ulazimo u to, ali evo, stvarno puni dobre volje i razgovorima sa njima. Tako da stvarno smo s njima u jako dobroj komunikaciji i pokušavamo pomoći tamo gdje možemo. Hvala pročelnici. Evo samo trenutak da vidim koliko još ljudi želi postaviti pitanje. Samo malo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evo ovako, znači sad ide gospodin gore koji je u zadnjem redu kako sam već najavila, ali bi uzeli onda 3 pitanja da ipak malo ubrzamo postupak pa ćemo onda odgovoriti. Tako postupak, nego smo sada slušali monolog o sporednim stvarima. Evo kao što rekoh, i s jedne i s druge strane ćemo na taj način biti brži. Kolegica koja dodaje mikrofon, molim vas da mikrofon dodate gospodinu u zadnjem redu, kako smo već i najavili. Ja bih imao više jedan komentar. Ja sam Zijah Mahmuspahić iz Hrvatskih voda. Vezao bi se na ovaj dio
centralnog uređaja i mulja, o čemu je rečeno da će se u konačnici smanjiti. Mislim da je to jedno dobro rješenje, prvo u Hrvatskoj vezano za termalno sušenje i da ćemo sa tih 60.000 očekivanih nakon izgradnje 3. stupnja pasti na 20.000. To nam ulja suhi tvar 90% koji ima određenu kalorijsku vrijednost, pa samo da pojačamo ovu priču o neiskorištenosti ili da kad se bude radila studija izvodivosti postaknem razmišljanju na tu temu. Znači, smeđi ugljen ima kalorijsku vrijednost negdje oko 8 megađula po kilogramu, a osušeni mulj ima 12 megađula po kilogramu. Znači, to je jedno strašno gorivo koje ovih 20.000 tona, znači osušenog mulja može proizvesti negdje, evo ja sam danas malo računao, oko 21 gigavat sati električne energije godišnje, a svi vrtići i škole u Zagrebu potroše godišnje 18 gigavat sati. Tako da ne znam da li je pročelnica rekla da je studija izvodivosti gotova, ja ne znam da li je gotova, ako se još uvijek radi, bilo bi dobro da se onda pored ovih 116 tona goriva iz otpada, kad se bude sagledavala energetska bilanca, vodi računa da se na istoj lokaciji proizvodi 20.000 tona osušenog mulja koje je za 50% energetski jače od smeđeg ugljena. Hvala vam, sad ćemo uzeti još 2 pitanja. Možemo krenuti tu, mislim da je bio neko blizu vas koji je htio postaviti pitanje, pa može gospodin Do. Poštovanje, ja sam Vladimir Milinović. Strešnjevke, ako sam dobro shvatio vaše odgovore, vi ste svjesni da rokovi izgradnje CGO-a nisu realni, ali kažete da zapravo nema drugog rješenja, pa morate gurati prema tome. Još ćemo jedno pitanje, evo i ovaj gospodin u zadnjem redu, pa da malo krenemo s te strane. Tomislav Dopijak, stanovnik Jakuševca. Zanima me za ovaj centar za ponovnu uporabu. Ukoliko zatvarate postojeći deponij, zašto nam dovodite novi deponij koji ste nazvali centar za ponovnu uporabu i da li su razmatrane neke druge lokacije za taj centar? Hvala. Evo sad ako može pročelnica odgovoriti na ova 3 pitanja. Prvo hvala svima na pitanjima. Po pitanju mulja, da, mulj ima dosta veliku kalorijsku vrijednost. U našem razmatranju još uvijek, s obzirom da studija izvedivosti kao takva je tek razmatrala mogućnosti različitih tehnologija, utjecaja različitih tehnologija na okoliš, iskorištavanje, uzimanje u obzir da imamo veliku predobradu u samom CGO-u i pitanje uopće kakvu tehnologiju uopće želimo imati u konačnici. Mi smo vezano za mulj napravili puno više pretkoraka, ajmo tako reći. Čak je i prethodno savjetovanje za THP proces i termalno sušenje bilo provedeno, pa čak i nabava, pa je došlo nešto velika u nekako nezgodno vrijeme. I sad je još uvijek cijeli projekt je sad na reviziji u ministarstvu, jer je dio ovog većeg projekta izgradnje kanalizacijske mreže, proširenja i ajmo reći nivelacije tog vodnog režima vezano za podzemne vode. I tako da ćemo naš cilj na konačnici nakon izgradnje oba postrojenja THP-a i TS-a je da nama mulj više ne predstavlja trošak. Koji god način će omogućiti da on nama nije trošak, nego da nam je sirovina, taj način će se mulj koristiti. Mislim za prvu ruku i za prvo, a možda čak i na dugoročno, ali ne bi sad htjela reći, će se koristiti stvarno u građevini. Zato što on nama je tu besplatna sirovina. I čim mi ne moramo zbrinjavati, plaćati njegovo zbrinjavanje, pa čak i za nekakvo energetsko postrojenje bismo vjerojatno morali imati već neko investicijsko ulaganje. To je, znači, ićemo na onu opciju koja nam je jeftinija. Evo, to je to. Zato ulažemo sada nam dugoročno mulj bude sirovina, a ne koju možemo iskoristiti, a ne otpad kojeg onda moramo plaćati i zbrinjavati. Rokovi za CGO. Svakom je nešto, ovisno koliko ste projekata proveli do sada i svakom je nešto realno ili nerealno.
Meni, evo, osobno mislim da je realan rok i mislim da još uvijek možemo stići rok u kojem ćemo izgraditi taj CGO. 3 godine realno projektiranje i izvođenje, to je jedna nabava. Meni se čini izvedivo. I evo, ja bi se kladila na to i zato i, evo, vodim taj proces. Samo malo. Odgovaramo na pitanja koja su već postavljena. Zašto CPU i deponije? Sad nije mi ovo jasno sa deponijem, ali reciklažna dvorišta, i ako odete, baš smo imali prikaz ovog novog reciklažnog dvorišta u 4.500 kvadrata koje imamo u Podsusedu u Vučku, znači je to jedno vrlo uređeno reciklažno dvorište. Nema nikakvu deponiju, nema deponije apsolutno ničega. Ne znam zašto bi bio ikakav novi deponij iz reciklažnog dvorišta koji se događa i razvija i čini jedan suvremeni mall, centar praktički, gdje bi ljudi trebali dolaziti u kupovinu, gdje bi se osjećali dobro, a ne da stvaramo ostatke, baš suprotno. Evo, tako da ne slažem se da reciklažno dvorište vodi prema tome da bi postojalo deponij, jer nijedno reciklažno dvorište nema deponij. Hvala. Idemo opet sa stražnje strane. Gospođa gore pored kamere. Evo, hvala. Aleksandra Anić-Vučinić. Htjela bi samo gospođi odgovoriti dole na pitanje koliko je to plastike, 700 tona godišnje za MKO. Za tu nerecikliranu plastiku država plaća 800 eura po toni za nerecikliranu plastiku koja završi na odlagalištu, pa neka neko izmnoži 700 puta 800 eura koliko država plaća. Da, nemojte me gledati, to je tako. Znači, plave vrećice, znam za plave, za žute nisam računala, to je 700 tona godišnje plastike završi na Jakuševcu. To je plastika koja nije reciklirana i za to država plaća penale 800 eura tonu Europskoj komisiji. To je prvo. Drugo, evo ja ću vrlo kratko, prezentacija za naš PGO zagrebački. CPU-i su hvale vrijedni, izuzetno su dobri alati za edukaciju i dizanje razine svijesti, znači izuzetno su dobri. Međutim, ovo što pričate da ćete sa CPU-ima smanjiti količinu otpada, to je, nažalost, nije točno. Znači, evropska iskustva govore o 1 do 3% otpada kojeg mičete iz stoka na 3 do 5 godina. Znači, nakon toga taj otpad opet završava u svom normalnom toku. Inače, CPU-i su vam neisplativi, morat ćete ih sufinancirati, ali u edukacijske svrhe to je ok. Pa evo, bilo bi dobro onda kad gradite masivnu bilancu za plan da stavite te količine od 1 do 3% maksimalno. Htjela bi isto tako reći, mislim da je nužno da u planu, da je ozbiljno za jedan grad Zagreb, bi bilo ozbiljno da u planu gospodarenja otpadom, tamo kada ste stavili na slajdu količine goriva koje proizvodite, znači to vam je tamo bilo, mislim da je bilo 30 i 50 tisuća tona plus ovih 20 tisuća tona mulja s kojima ćete morat gospodariti, da stavite da je to gorivo iz otpada, stavili ste GIO i SRF, da je to energetska oporaba i da nećete vi to prodavati, nego ćete vi za to plaćati od 50 do 100, 150 eura ili plus transport. Što za građane Zagreba znači nekakvih, 15 do 20 milijuna eura godišnje ako ne napravite energanu. I zato bi ja molila, znači to je moja primjedba, pa molim odgovorite nećemo ili hoćemo, ja bi molila da se u ovaj plan stavi da se energana mora napraviti na području grada Zagreba, da mi građani ne plaćamo taj novac okolo gdje ćete vi voziti nekakvima i plaćati za to, nećete prodavati. Rekli ste da imate kome prodati, nećete prodavati, nego ćete vi morati platiti da vam neko uzme to gorivo iz otpada. Znači, evo molim, to je moja primjedba, pa vjerojatno će zapisniče zapisati, pa molim. Evo, ja bih vas zamolila da predate mikrofon, već ste tri pitanja postavili. Evo i samo jedno koje... Evo i molim i za vas, kolega, da malo ubrzamo i da budemo malo kraći. Evo još jedno samo pitanje, molim, znači izrađivače plana, da u svakom slučaju plan ubace varijantu u slučaju zatvaranja odlagališta, to je otprilike 400
do 500 tona miješanog komunalnog otpada dnevno koje će građani u gradu Zagrebu stvarati i da se u planu razmotri i osigura prostor za privremeno skladištenje ili kako ćete to riješiti, jer centar zasigurno neće biti do tog datuma gotov. Realno je izvjesno, temeljem iskustava, vi kažete da ste puno projekata proveli, ja sam sudjelovala u 3 izgradnje centara, odnosno bila sam tehnička pomoć, tako da je nerealan datum i da razmotrite varijantu 2 i napišete i da uzmete u obzir da ćete zbrinjavanje miješanog komunalnog otpada kad zatvorite Jakuševac, to će biti u ovom planskom periodu, zato je nužno da to uđe u plan, plaćati od 300 do 400 eura tonu ako budete vozili u druge države, jer u Republici Hrvatskoj nema slobodnih kapaciteta za odlaganje. To su vrlo važne stvari, tiču se naš građana Zagreba i mislim da je to komponenta koju morate staviti u ovaj plan i da građanima bude jasno da je to scenarij koji se mora desiti, a da ste vi odgovorna vlast koja o tome brine i sada prevenira na način da osigura prostor gdje će to biti. Grad Varaždin je i bio u sličnoj situaciji pa je balirao otpad koji je 20 godina stajao tamo na onoj poljani zato što nisu imali kud s njim. Ja ne želim da Zagreb bude grad Varaždin, stoga molim da se plan doradi na način da se to kao varijanta ili kao mogućnost stavi i osigura, dao Bog da ste vi u pravu, a ja u krivu, pa da Jakuševac ne bude zatvoren, centar proradi, što nije izvjesno, ali evo stavite, molim vas, u plan, razmotite moju primjedbu i argumentirajte, napišite da nisam u pravu, pa je odbite. Hvala. Hvala, uzet ćemo još 2 pitanja, pa opet idemo po redu. Dignite ruku samo ko je najbliži. Evo može ovaj gospodin tu u drugom dijelu. Da. Idemo redom sad, od stražnje strane prema prvoj. 1, 2, 3. Čuli smo od načelnice da vrijeme ističe. Čuli smo od mnogih ljudi ovdje da vrijeme ističe. Vidimo da sve ide po hodogramu i da sve treba biti gotovo do 2029. Svi smo se složili da su to kratki periodi. Slušali smo predavanje od osobe koja očigledno je involvirana u mnogo praktičnih detalja. I detalja je bilo previše. Mene zanima zašto vaše izlaganje, vaš plan ne počiva na nečem širem. Ako sutra 29. ne bude izgrađeno nešto, plan B mora postojati. Moraju postojati paralelna rješenja i bez toga raditi, bez šireg plana, preko dužeg vremena u kojem će se ovaj plan uklopiti je zapravo planirati katastrofu ili probleme ili kako god hoćete. Mi smo čuli, puno sitnica i vidjeli smo, imam puno malih pitanja, neću nijednog postaviti, samo ću pitati ovo. Zašto ovo nije uklopljeno u neki plan koji ide preko više godina? I drugo pitanje, koje je malo konkretnije, vi ste govorili o zbrinjavanju otpada, a da mi nismo čuli koliko će se u postotku reciklirati, koliko će se razdvojiti, koliko će se termički oporabiti. Mi smo imali nekoliko tih primjedbi i odgovora koji govore da je energetska oporaba u budućnosti negdje postavljena. Dakle, meni fali to. Svima će nam faliti. Jer ako 2-3 godine imate problem da prodajete ili kupujete zapravo odlaganje i spaljivanje i termičku obradu, to je planiranje krize. To nije planiranje na tako kratkim rokovima nešto raditi da nemate širi okvir, to je planiranje krize. Vi svaki put kad se obijete od 28. do 26. u nekakvu katastrofu tipa vremenske i bilo kakve, vi ćete imati dobar izgovor da trebate ne znam koliko vremena da vam neka inspekcija na Jakuševcu nešto odradi, ali čovječe, to je realno, takve stvari se događaju, vi morate imati načina da takvim izvanrednim situacijama ili, ja bih rekao čak planiranim nezavršavanju, izađete na kraj. Dakle, zašto nema šireg okvira? Koji su postoci recikliranja,
odvajanja i termičke obrade. Vremenski okviri koji mi sad gledamo ovdje do 29. je preuzak. Vrlo je neodgovorno, bez obzira što se ljudi iz dana u dan bave konkretnim problemima, držati glavu na tom nivou jedino. Dignite glavu gore, pogledajte šire, dalje u budućnost i onda to smjestite u nešto. Inače... Hvala vam. Možemo još jedno pitanje u ovom krugu? Možemo ići prema naprijed, pa ko je najbliži, evo, možemo s ove strane krenuti. Doći ćete na red isto, ne brinite. Mislav Krasić, gradski zastupnik, nezavisna lista Marija Selak-Raspudić. Gospođo pročelnice, imate li u ovom trenutku podatak o skladišnim kapacitetima u Centru za gospodarenje otpadom? Dakle, nakon što otpad prođe cijeli postupak razdvajanja, ide u nekakvo privremeno skladište koje je na projektu ovoga prikazano. Za koliko dana to skladište može držati takav otpad? Dakle, onaj rezidum kojeg treba na neki način zbrinuti, koliko dana sami centar to može skladištiti? Hvala vam. Evo, pročelnica će sad odgovoriti na ova 3 zadnja pitanja. Puno hvala svima na pitanjima i na komentarima. Vidim da duboko ste upućeni u ovu problematiku. Ja nemam saznanja oko plaćanja 800 eura, ako sam dobro shvatila, po toni odlagalištu, ako se odlaže. Ne, za odlaganje, dobro sam shvatila, ok. Da, ali je cijena kao takva od 800 eura po toni, jel tako ste rekli? Evo, ja nemam ta saznanja, tako da mi je to nekakav novi podatak i ne mogu, hvala na komentaru i sigurno ćemo istražiti da vidimo koje su cijene, ali ne znam kako bi to komentirala. Po pitanju centara za ponovnu uporabu, stvarno nisam išla duboko u to da vidim koliko stvarno od ukupnog, ajmo reći, otpada koji nastane na određenom području, koliko se može iskoristiti u centrima. Mi danas na području grada Zagreba, znači godišnje prikupimo od svih frakcija otpada 350.000 tona, što je puno previše. Znači imamo i puno glomaznog otpada, imamo otpada koji se može ponovno iskoristiti, određene frakcije otpada, što kažete, imate namještaj, date nekom sirovinu, nek restaurira, pa bacit će se možda opet za 10 godina. Znači, na kraju će se opet to nešto baciti. Bitno je produžiti vijek trajanja određenog predmeta, ako baš govorimo o predmetima. Znači, nešto što se može koristiti da se ne kupi novo. Možda sam primjer dala, ali evo krevetić. Nekad smo imali na tavanima krevetiće i čuvali i imali ste nasljeđivanje tih krevetića. Predmet, ali stvar je u tome da želite produžiti, jer mi smo danas postali jako veliki konzumenti. Kupimo jeftine majice, pa evo bacim, pa ne znam, kupim za 2 godine ponovno jednu, a stvar je u tome da bismo trebali početi trošiti i koristiti predmete duže vrijeme. Samo produžiti vijek trajanja već znači da ste puno napravili na ovih naših 350.000 tona. Ali mislim da se to može i kroz edukaciju i kroz informiranje, znači kroz različite radionice, ne nužno samo sa CPU-om. CPU je, kako da kažem, dali ste infrastrukturu, ali i dalje to nije, kad ste vi to napravili, nije to rad, što ste rekli, ako će nas to košta, da to moramo subvencionirati, opet nismo na ničemu. Ideja je napraviti od toga nekakav, barem da smo na nuli, da ne stvara nam trošak, a nekakav predmet bi trebao imati nekakav duži životni vijek. Treću stvar koju ste rekli, i tu isto imate pravo, znači GIO se plaća, mi ga plaćamo. Ne da nama plaćaju, nego mi ga plaćamo i znamo kolike su cijene, zato smo radili ovu detaljnu studiju i stvarno se cijene kreću od 70 eura po toni do 220 eura po tonu i ovisi da li je transport i trošak uključen ili nije, zato što je gorivo iz otpada je velikog volumena, relativno je lagano, znači transport je tu ogromna stavka. I tu, pa evo mi, kako smo locirani ovdje jesmo, još imamo nekakve
opcije koje postoje i svjesni smo da to predstavlja jedan veliki trošak na kraju, ali samo da se vratimo na današnje stanje. Mi danas plaćamo oporabu svih frakcija otpada, osim miješanog komunalnog koje odlažemo, znači na odlagalište. Znači mi već danas plaćamo oporabu svog ambalažnog otpada, oporabu svog biootpada danas, oporabu apsolutno svih frakcija. Tako je to već puno veći trošak nego što će u konačnici biti taj trošak koji ćemo plaćati za gorivo iz otpada u najgorem scenariju i to smo istražili. I idemo prema tome, naravno da to ne radimo. Znači, ali morate shvatiti, i investicija u energanu, kad neko zagovara energanu, ima nekakav period povrata. I to opet neko mora platiti. Znači, svoje pitanje u kojem vremenskom periodu, ko, kako, na koji način i tako dalje. Da li s partnerima i to je to. Ali, kažem, razmišljamo o tome svemu. Nije baš da smo fokusirani samo na ovo što kaže plan. I drugo što ste rekli, i tu je više vas istaknilo, pa bi se osvrnula na to, rekli ste, nemamo plan B. Ovo je plan gospodarenja otpada u kojima je jasne ciljeve postavljene i koji mora biti u skladu sa nacionalnim planom gospodarenja otpadom i koji mora biti u cilju sa ciljevima Komisije, Europe i tako dalje. Znači, mi imamo već kvote koje su nama postavljene. Mi ne možemo u plan staviti ciljeve koji će biti različiti od ciljeva koji su stavljeni na ovim svim strateškim dokumentima. Da li je vrijeme plana od 6 godina malo? Ja mislim da nije, ali isto tako, s obzirom da njegova sljedivost se u biti prenosi, to je jedan dugoročni planski dokument koji se svaki 6 godina, znači, donosi. Mislim da on glavni svoj nekakav cilj ima. E sad, kad sam objašnjavala koji sve subjekti sudjeluju u provedbi plana i u sustavu gospodarenja otpadom, smo naveli da imamo Zagrebački holding sa svoje 3 podružnice, da imamo Zagrebački centar za gospodarenje otpadom i da imamo isto tako i VIO današnji. Znači, ti svi subjekti imaju nekakvu svoju poslovnu politiku i svako je zadužen za određeni dio segmenta, da li sakupljanja otpada, da li određene segmenta, ajmo reći, u tom cijelom lancu. Naravno da smo prilikom prvog, znači, odrona krenuli istraživati kapacitete svih odlagališta u blizini, za ne daj Bože da se desi, kud ćemo mi sa našim odlagalištem ako do 29. ne budemo se mogli vratiti tamo. Naravno da su to takozvani contingency plan, naravno da je to standardni dio poslovnog planiranja tvrtke koja je zadužena za određeno pružanje javne usluge. Ali to nećemo staviti u plan gospodarenja otpadom. To je plan poslovanja koji oni itekako moraju dubinski istražiti da imaju rezervne opcije. I šta u slučaju? Da, ali to nije naš plan kojem mi težimo. Mi ne težimo šta u slučaju. Mi težimo tome da se taj plan izgradi. A šta u slučaju smo onda tu imamo svu papirologiju i sve istraženo da bismo mogli upravo tim dionicima i institucijama reći, slušajte, ovo nije šala. Mi s ovim svi zajedno moramo ići naprijed i ostvarivati ciljeve koji su u nacionalnom planu. Znači, nacionalni plan ima cilj da sva CGO-a, svi centri za gospodarenje otpadom moraju biti izgrađeni do 2028. godine. Znači, nema tu, i tu će nacionalna država plaćati penale, nećemo mi plaćati penale. Tako da, opet će to se prenijeti, mislim, ok, znamo kako se pune proračuni, ali hoću reći da naravno da postoji nešto se zove contingency plan, nešto što morate imati kad upravljate tvrtkom i da se o tome vodi računa. Pa i to nas je... Što je contingency plan za termičku oporabu ili energetsku oporabu otpada? Doći ću na to. U Hrvatskoj? Da li je to u Zagrebu? Da li je to Egipat? Evo, doći ću, to vam je zadnji dio pitanja bio. Malo još strpljenja, evo molim i pročelnicu da malo ubrza. Da, to vam je zadnji dio pitanja bio. Pa evo, ja ću se osvrnuti sad i na taj aspekt, jer je bitan. Znači, sve ovo što ste vi sad govorili, mi smo u ovom društvu, možda i širem, raspravljali upravo u
ljeto ovo, kad je bila javna rasprava u trajanju od 45 dana, kad je bio studija utjecaja na okoliš CGO-a, idejno rješenje koje se nalazi unutra, znači sve vezano za CGO smo na sastavnice razbili i o svemu smo pričali i svi podaci koje ste zatražili od mene, postoci recikliranja, odvajanja, energetske oporabe, što ulazi, što izlazi, koliko, kada i koji su to uređaji, to je sve tamo objavljeno i javno dostupno na našim stranicama i na stranicama ministarstva. I o svemu smo to razgovarali. Danas ovdje pričamo o planu gospodarenja otpadom koji nije samo Centar za gospodarenje otpadom. I ne bi voljela potrošiti vrijeme, a samo da pričamo o njemu. Znači, evo, ja se ispričavam, ali tamo u tom dokumentu smo stvarno puno o tome razgovarali i evo, ja vas pozivam da sve te podatke možete naći u njemu. Evo, hvala. Možemo još na zadnje pitanje. Mogu? Krasića. Mogu postaviti pitanje? Može? Ja sam Branka Ginzić. Samo malo, još imamo jedan odgovor. Molim? Gospodin Krasić. Pa evo, ja ću reći, sličan je odgovor, znači, kao i na prošlo pitanje, znači, ovo je sve bila tema o kojoj smo raspravljali ovo ljeto, znači, i sve je bilo stavljeno, ne bi se sad ponovno vraćalo na kapacitet CGO-a i dan danas sve je objavljeno, sve je javno dostupno. Koliko dana možete uskladištiti prerađeni otpad u Centru za gospodarenje? Da. Voljela bi se fokusirati na plan gospodarenja otpadom. Imate sve naše izjave po toj temi. Mogu vam ja već odgovoriti rečene, a ne želimo na se pitanje, baviti tom temom. Dobro, evo, šira je tema. Samo malo. Dakle, imali smo javno izlaganje za CGO. Imate sve, dakle, objavljeno. Tako da, evo, molim vas, pročelnica je odgovorila. Imate web stranicu Grada Zagreba. Možemo dalje sljedeća 3 pitanja. Ako dozvolite, može pitanje dalje? Dakle, ja sam Branka Ginzić-Horvat iz Udruge za zaštitu okoliša Resnik. Ja ću prvo, ako dozvolite, odgovoriti gospodinu Krasiću, jer smo sudjelovali vrlo aktivno u javnoj raspravi. Naše sve primjedbe su, koliko vidim, odbijene. 30 dana se može čuvati uskladišten, evo, umjesto pročelnice, ako dozvolite, na lokaciji CGO-a, znači ta ogromna masa o kojoj se radi, oko 130.000 tona gorivog otpada na lokaciji, može biti na lokaciji uskladištena 30 dana. Moje pitanje se upravo i nadovezuje na ovaj plan sada, znači ne na ono što je bilo i što je u tijeku, a vezano je za taj centar besmisleni koji danas niko normalan ne bi planirao, jer on proizvodi, shvatite to kao kompliment, jer on proizvodi godišnje upravo tu količinu gorivog otpada. Znači 130.000 tona koji uvozi miješani komunalni otpad u grad Zagreb, a u planu se ne daje rješenje što će se s tim gorivom, pored svih drugih manjkavosti u odnosu na suma sumarum od svih drugih sadržaja i štetnih utjecaja. Ali se da naslutiti, a sad je jedno osobno pitanje i vama, gospođo Kasel, kao odgovornoj osobi gradskog ureda vašeg na kojeg ste čelu, udruga je postavila prema pravu na pristup informacijama još u 12. mjesecu podatak, odnosno zahtjev da nam dostavite studiju koja je bila gotova 15.11. naručenu studiju i koja je koštala negdje oko 60.000 eura, na koji način će se zbrinuti tih 130.000 gorivog otpada koji će nastajati. Znači, što će sa GIO-om biti? Povjerenica nas je obavijestila, a i vi ste bili u CC-u, znači gradski ured je znao za to pitanje, da nije dobila odgovor u roku, produžila je rok još jedanput za 15 dana, koji je istekao 17. siječnja. Mi do danas nismo dobili tu studiju, iako ste vi sada upravo tu na ovoj raspravi javno rekli da je studija izrađena,
a istodobno niste ju ugradili u plan gospodarenja takozvani otpadom u gradu Zagrebu. Ali isto tako ugrađujete 2 lokacije za spalionicu. Po tom istom planu u Resniku, u produžetku CGO-a, fantastičnog CGO-a, koji će to upravo proizvoditi, i na lokaciji TETO. Ja vas pitam, da li je to obmana javnosti i manjkavost vašeg plana ujedno, koji ne daje sve elemente koji po zakonu mora imati, znači do krajnjeg odredišta otpada u svakom njegovom segmentu. Imam samo toliko, hvala. Hvala vama. Možemo dalje, evo, gospodinu plavom džemperu. Tu je mikrofon, ja sam se već odavno javio. Dobro, možete vi slobodno. Moje ime je Marko Košak, dolazim iz Zelene akcije. Znate da je gradonačelnik Tomašević prije više od 15 godina bio aktivan u Zelenoj akciji, no međutim u proteklom periodu u mnogo čemu su se njegovi stavovi promijenili, pa tako i u pitanju zbrinjavanja otpada. Mogu bi ovdje puno komentara dati, ali uputit ćemo ih naravno u sklopu javne rasprave. Samo ću uvodni komentar da smatram neozbiljnim da danas raspravljamo o planu gospodarenja otpadom sa više od 2 godine zakašnjenja nakon donošenja nacionalnog plana gospodarenja otpadom. Također druga stvar, ovdje su brojni predstavnici organizacija civilnog društva koji su jako zainteresirani za ovu temu i smatramo vrlo lošim što ih se nije uključilo u izradu nacrta plana gospodarenja otpadom, kao što je to bio primjer nekih dobrih praksi, primjerice kada se donosio nacionalni plan gospodarenja otpadom 2017. godine. To je samo uvodno, detaljne komentare ću poslati. Sad bi svoje pitanje više usmjerio na činjenicu da u sklopu Centra za gospodarenje otpadom bira se jedna tehnologija koja je zastarjela i koja iz miješanog otpada izvlači tek minimum sirovina koje se potom planiraju zbrinjavati. Velika većina tog miješanog takozvanog otpada planira se spaljivati, pa je zapravo pitanje zašto se konstantno ignoriraju bolja dostupna rješenja. Nastoji se prikazati da je spaljivanje nužno, odnosno termička uporaba ili energetska uporaba, kako se već uljepšano naziva spaljivanje otpada, da je ona nužna za zbrinjavanje te vrste otpada, bez da su se uopće razmotrila industrijska varijantna rješenja za oporabu tog otpada, bilo u građevinskoj industriji, različitim granama prerađivačke industrije, bilo za proizvodnju zelenog vodika. Čak smo vidjeli i istupe hrvatskih organizacija industrijskih oporabitelja koji su jasno istupili da uopće se nije razmotrilo te varijante, pa me evo zanima zašto se konstantno ignoriraju ta rješenja. To ću pitanje nadovezati na činjenicu da je Europska unija dala jasne signale da je potrebno odustati od spaljivanja otpada s obzirom da je pod A prestala financirati nova postrojenja za spaljivanje otpada i pod B da je najavila visoke takse za emisije koje nastaju spaljivanjem, odnosno termičkom oporabom. Evo i prošle godine je velika poznata, svjetski poznata kuća BBC radio istraživanje na britanskim postrojenjima za termičku oporabu otpada i dokazano je da je dobivanje energije iz termičke oporabe jednako štetno, ako ne i gore, od dobivanja energije iz ugljena. Dakle, evo, zanima me zašto i kako Grad Zagreb misli opravdati činjenicu da planira spaljivati tolike količine otpada, a u isto vrijeme se hvali da je u misiji za nekakav klimatski neutralan grad. Te emisije ispaljivanja otpada, bilo da one se dešavale u Gradu Zagrebu ili negdje drugdje gdje će se slati to takozvano gorivo iz otpada na spaljivanje, su neminovno posljedica ovakvog loše isprojektiranog Centra za gospodarenje otpadom. Pa me stoga zanima kako mislite opravdati takvu lošu klimatsku politiku. Da li je po vama spaljivanje otpada politika za borbu protiv klimatskih promjena? Evo, i kako mislite opravdati takve loše poteze? Naravno, mi ćemo kao Zelena akcija nastaviti se protiviti tome, pa u konačnici iskoristiti pravne mehanizme ako bude potrebno da se zaustavi ovako planirano postrojenje. Hvala. Hvala vama. Evo još ćemo jedno pitanje u ovoj rundi. Evo, hvala konačno da ja dođem na red. Prvo, gospođo... Vaše ime, molim vas. Pardon, Darko Furić, Jakuševec. Gospođo pročelnice, ja ovaj vaš izraz sućuti prema Jakuševčanima
ne prihvaćam. Prihvatio bi to vrlo rado, ali 5 godina nije nitko iz grada Zagreba došao u Jakuševec, niti vi, niti gradonačelnik i tako dalje. Dakle, ko se od vas obratio Jakuševčanima na bilo kakvoj tribini, na bilo kakvim okupljanjima gdje bi im dali informacije koje mi kupimo usput i jednostavno nas ignorirate. Druga stvar, kad ste obrazlagali ovaj centar za gospodarenje otpadom, onda ste poentirali u jednom dijelu i rekli evo i ovaj ulaz u sam taj centar će biti sa južne strane, koliko se ja sjećam. Pa bi ja vas zamolio, a to je ujedno i pitanje sada, da li mislite Jakuševčanima isto tako napraviti ulaz sa južne strane na deponij pa da nam malo manje smrdi, a i bit će nam bliže kad budemo išli u blokadu. I još jedna stvar. Dakle, plastične vrećice. Ja sam vrlo blizu tog deponija i vidim ih kak lete svaki dan i primjećujem da ih ima jako puno crnih. I vrlo mi je poznato da gradska poduzeća nemaju obavezu, možda ne sva, da koriste plave vrećice, nego smeće, komunalni otpad bacaju u crne vreće koje završavaju na Jakuševcu. Niste znali za to? To je istina. I hvala vam lijepo što gurate opet nešto na Jakuševec, a to je opet nekakav centar, mi smo svi u centru tamo, samo centre dobivamo za ovo, za ono, a mislim, po čemu smo to zaslužili? Zašto vi po Jakuševcu 5 godina pljujete? Evo, moram se tako izraziti i po stanovnicima koji nemaju isti tretman kao svi drugi Zagrepčani. Hvala lijepo. Evo, gospodine Furić, hvala vam lijepa. Evo, mislim da smo pri kraju, imali smo jednu vrlo civiliziranu raspravu, nadam se da ćemo tako i dovršiti. Evo, zamolit ću pročelnicu da odgovori na ovaj set pitanja. Evo, hvala još jednom svima na komentarima. Vaši komentari se opet dosta se tiču, kao što sam rekla, izlaganja koje smo imali i ovo ljeto i javne rasprave koje je obuhvatila upravo Centar za gospodarenje otpadom i studiju utjecaja na okoliš i idejna rješenja o kojima smo puno govorili, puno razgovarali. Primili smo puno komentara, nismo odbacivali komentare uopće, nego smo vrlo podrobno obrazlagali sve primjedbe koje su došle, sve upite koji su stigli. Ja bi rekla ovako da ja sam i danas naglasila kako je studija koja se tiče mogućnosti energetske oporabe otpada sa više mogućnosti izrađena, ali da nije završena. Znači, to sam naglasila, da još uvijek nismo mi završili sa tom studijom, pa samim time ne možemo materijal... Molim vas, gospođo Horvat, molim vas, pročelnica odgovara, vas smo isto pustili da postavite svoje pitanja. Molim vas. Dakle, i to sam objasnila već. Ali evo, ponovno ću objasniti, ali pokušat ću biti kratka. Znači, to nije nadležnost samog grada, kažem. Nadležnost je i drugih institucija i drugih dionika koje sam isto tako rekla da smo kontaktirali i da smo s njima u nekakvim razgovorima i u promišljanjima. Znači, ne možete, to je prelagana tema da vi sad kažete ajmo u 6 mjeseci ćemo završiti nekakvu studiju ili nekakve mogućnosti razlagati i onda ćemo donijeti odluku. Za ovako ozbiljne stvari se ne donosi odluka u 6 mjeseci. Ako što se nije donijela, mogla se donijeti prošlih 20 godina, pa se nije donijela. Znači, ne bi, molim vas, evo, poštujte pravo drugih da govore. 2 lokacije koje postoje u prostornom planu od 2005. godine, nije istina. Nije potpuno, niste u pravu. Znači, to je neistina što govorite. Znači, u prostornom planu grada Zagreba od 2005. godine stoji termička obrada otpada. Jednako tako u GUP-u grada Zagreba stoji mogućnost rekonstrukcije postojećeg postrojenja
gdje sam na Savici. Znači, ovo je potpuno neistina i to nije u GUP-u iz ove godine, niti je to u prostornom planu i iz ove godine. Znači, niste u pravu. Nacrt prijedloga plana gospodarenja otpadom na području grada Zagreba do 2029. navode iz prostorno-planske važeće dokumentacije. A ja vas podsjećam još jednom da su te lokacije stavljene pred 20 godina. I ne bi više htjela o ovome diskutirati. Postoje obvezni sadržaj plana gospodarenja otpadom koje je propisao zakon i prostorno-planske lokacije se moraju u njemu reći. I kao takvi smo mi dužni njih i staviti unutra. Znači, i ne bi više dalje išla u tom smjeru da bismo uopće sada govorili o energetskoj oporabi, a govorimo o planu gospodarenja otpadom do 2029. godine, za koji sam više navrata istakla da ne možemo očekivati da se može za vrijeme ovoga plana ostvariti. I ako mi trenutno ne poduzimamo korake kako bismo išli u tom smjeru danas, u 2026. stvarno nije ozbiljno staviti ga u plan do kraja 2029. godine. Možete odgovoriti na ostala pitanja koja su bila? Rekli ste, osvrnuli ste se na zastarjele tehnologije u CGO-u. Ja mogu samo ovako reći, i opet ću ponoviti, imali smo ovu raspravu ljeto i danas pričamo o planu gospodarenja otpadom u širom kontekstu gdje govorimo o smanjenju nastanka otpada i o svim drugim mjerama koje su izrazito potrebne da se provedu u gradu Zagrebu. A mi da bismo dobili financiranje ili europska sredstva ili kredit za izgradnju centra za gospodarenje otpadom moramo koristiti best available technologies, znači u njima. Znači tu stajemo. Niko vam neće danas dati bilo kakva sredstva da bi se izgradili nešto na zastarjelim tehnologijama. To je prva stvar. I drugo, ja razumijem stav Zelene akcije, razumijem stav da termička obrada kao takva, a bez onda pridržavanja svih mogućih emisija i svih uvjeta u zaštiti okoliša može negativno utjecati. Kao i svaka termička obrada bilo čega, ne samo otpada. Isto tako ogrjevno drvo koje držite mokro vani i kad ga zapalite u gradu Zagrebu, a da ne znate, znači onečišćuje zrak i sve nas tu u gradu Zagrebu jednako ne znate kako da, jednostavno ni kakvu peć da imate, ni kako da, koje drvo trebate spaljivati. Znači, samo malo, mogu završiti. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, koja je stvarna alternativa? Znači, koja je stvarna alternativa? Stvarna alternativa, a puno smo o tome proučavali, je odlaganje. I vi ne možete te količine otpada iskoristiti. Evo ga, možda bismo trebali napraviti nekakvu stručnu raspravu sa radovima i tako. Ja bi ovdje rekla da budemo svjesni koje su naše alternative ovdje na području grada, jer jednostavno svaka daljnja oporaba jako puno košta. U jednom trenutku vjerujem da trebate odabrati najbolje rješenje koje za grad jeste i u tom smjeru ići. Drago mi je da ste se zabunili kad ste rekli Jakuševac. Znači nisam jedina, evo, to nam se desilo na prošlom. Ulaz s južne strane pa rado, evo. Kako da vam napravimo ulaz s južne strane? Malo za kraj, evo, malo se našalimo. Kažete, imali ste, ali hvala na svim komentarima, stvarno. Rekli ste, imali ste, da ste imali puno centara. Pa nemate nijedan centar, vi imate odlagalište. Ovo će vam biti prvi centar koji budete imali. Centar već tamo gdje meljete sve živo i mrtvo. Servisno operativni soc, naravno. Nisam čula. Nije baš da ja ne dođem na Jakuševac. Ja sam čak vrlo često tamo. Tako da... Hvala. Vi zovete Jakuševac i smatrate odlagalište da je Jakuševac. Jer odlagalište jeste na teritoriju, ali Jakuševac je mjesto Jakuševac. To su ljudi, to su domicilno stanovništvo. Ovaj gospodin što je rekao da je 65 godina tamo, a ima 80. Na prvoj liniji. Tomašević nije
Dobro, to nećemo širiti temu, ali to naravno nije točno. Evo imamo i javni podatak zabilježen na televiziji da je gradonačelnik bio tamo, evo ja se sad sjećam ovako iz prve u rujnu, jeli? Tako da prije samo nekoliko mjeseci. Možemo, ja po mojoj evidenciji imam još dva pitanja, tako da evo sad zadnji krug pa možemo privoditi kraju, izvolite. Dobro večer svima, ja sam Ivan Kos iz udruge Eko Zagreb i htio bi se ukratko osvrnuti na ovu dosadašnju raspravu. Prvo što želim kazati je da je zapravo cijela ova rasprava jedna velika predstava za javnost. Sve odluke po pitanju gospodarenja otpadom su u gradu Zagrebu već donešene. Najbolji prikaz toga je da smo prvo imali raspravu o tehnološkom rješenju studije utjecaja na okoliš Centra za gospodarenje otpadom, a tek danas, pola godine kasnije, razgovaramo o planu. Znači, mi smo riješili operativno što ćemo i kako raditi, s kojim količinama otpadama ćemo raditi, što ćemo spaljivati, što nećemo, a onda smo se sjetili naknadne pameti da bi mogli staviti plan gospodarenja otpadom, da si definiramo ciljeve i načela koja ćemo provoditi. Time, ovo je jedna velika predstava za javnost, samo da se zadovolji forma javne rasprave i time se nastavlja cijela ona praksa od bivšeg gradonačelnika Bandića gdje se nisu uzimali u obzir mišljenja udruga i civilnog društva, nego se samo donesu odluke, malo ćemo nešto za formu, za medije i tako dalje, ali smo mi već sve odluke donijeli. Sada s time sve u vezi. Zato je bitno uopće govoriti o tom centru, a ne govoriti to je neka bivša rasprava. Ne, to je sve dio jednog plana. Ako mi govorimo da će 350.000 tona otpada dolaziti u centar, kako se onda možemo praviti slijepi da nam to nije bitno za ovaj plan? Itekako nam je bitno za ovaj plan. Bitno nam je to što ćemo proizvoditi 130.000 tona goriva iz otpada godišnje, a da ovaj plan uopće ne rješava pitanje gdje ćemo ići s tim otpadom. Znači, mi imamo situaciju da taj naš centar za gospodarenje ima projektirano 30 dana kapaciteta držati gorivo iz otpada. To vam govori dvije stvari. To vam govori da vam grad Zagreb već ima rješenje kako će se s time raditi. To znači ili pod broj 1 već ima ljude koji će to spaljivati ili ono izvjesnije već ima odluku da će graditi spalionicu. Jer si nitko pametan ne može dozvoliti da ima kapacitet 30 dana nečega i da ovisi o nečemu što ne zna. Ili se može dozvoliti, ali smo onda neozbiljni. Grad Zagreb zna što hoće s tim spaljivanjem otpada i samo ću ukazati da pročelnica na zadnjoj raspravi nije htjela kazati tko je dao pismo namjere za spaljivanje tog otpada. Ja ću i sad postaviti to pitanje, da znamo tko je prema gradu Zagrebu dao pismo namjere da je spreman spaljivati to gorivo iz otpada. S time u vezi ću isto kazati kako ovaj plan za gospodarenje otpadom uopće nema. Zna da će proizvesti 130.000 tona otpada, ne zna gdje će ga skladištiti, ne zna kome će ga slati, a samim time ne može znati ni koji će biti utjecaj na okoliš i zdravlje ljudi. Ne moramo se praviti slijepi da 130.000 tona kuriti u Zagrebu, u Sisku, u Austriji može imati jednaki utjecaj na okoliš, na grad Zagreb i okolicu. Mi govorimo o ogromnim kapacitetima, o iznosima i tonama koji su nezabilježeni u Republici Hrvatskoj do sad i mi ne znamo gdje će se to raditi, a govorimo o planu gospodarenja otpadom, ne znamo kako će utjecati na okoliš. Ja bih vrlo rado htio da mi se pokaže u studiji gdje se govori o utjecaju goriva iz otpada i spaljivanju na okoliš i zašto smo izabrali tu tehnologiju, a ne neku drugu ako je tako dobra za okoliš. Znate što je najbolje? Plan uopće ne govori o troškovima toga što ćemo mi spaljivati. Vi imate na kraju ovog plana naših nekakve procjene troška koliko će koštati centar za ponovnu uporabu, koliko će koštati centar za gospodarenje otpadom. Mi nigdje nemamo trošak koliko će koštati tona spaljivanja otpada. Ali znate što imamo? Vrlo zanimljivo je prošao podatak. Na stranici 27 naših plana za gospodarenje otpadom kaže procjena troškova za energetsku oporabu otpada godišnje po toni od 800 do 1000 eura. A sad se sjetimo da je 130.000 planirano. I sad ako to pomnožimo sa 800 puta 1000 eura, mi govorimo o 100 milijuna eura godišnje troška. To su podaci iz ovog studija. Možemo otvoriti stranicu 27 pa nam slobodno razjasnite. I to je sva mudrost ovoga plana. Prvo smo donijeli odluku o tome koju tehnologiju želimo koristiti, savjetovali smo, idemo u tom smjeru, a onda se sjetimo donositi plan. Plan koji ne odgovara na temeljna pitanja.
Gdje ćemo spaljivati otpad, koliko će koštati i kakav će to utjecaj imati na okoliš i zdravlje ljudi. I zato je ova javna rasprava u mnogo čemu promašena, sve odluke su već donesene, a mi tu samo sjedimo da i zadovoljimo tu formu. Bilo je za vrijeme Bandića, nastavlja se za vrijeme Tomaševića, nastavit će se, nadamo se, ne i dalje, ali izvjesno hoće. A moje pitanje zapravo je vrlo jednostavno i konkretno. Tko je sve, s obzirom da ste to javno iznijeli na zadnjoj javnoj raspravi, dao pismo namjere prema gradu Zagrebu da je spreman i po kojim uvjetima spaljivati otpad, odnosno gorivo iz otpada? Hvala vam. Evo, po mojim evidencijama imamo još jedno pitanje, pa evo možemo onda završavati koje još, ili smo... Poštovanje, Tomislav Čolakić, udruga Eko Zagreb i inicijativa ZG14 koja okuplja udruge i građanske inicijative koje se trude upravo vama, često gradu, predstaviti plan za gospodarenje otpadom koji je ekološki zasnovan. Ovaj plan je potpuno promašen, što smo vidjeli iz ovoga svega, jer je u startu nema nikakvu namjeru prestati proizvoditi smeće. Znači, temelji se na tome da od kraja procesa prvo se predviđa da ćemo imati konstantno smeće koje je sada i da ćemo to smeće sušiti i da će od toga nastati 130, odnosno od toga nastati 130 tisuća tona goriva iz otpada, što je u stvari osušeno smeće koje moramo brinuti. Osnovna stvar sa tim smećem smo već čuli, kad se spaljuje ostaje pepeo, niko nije uračunao u cijeloj priči ni kamione koji će provoziti taj otrovni pepeo ako će se spaljivati u gradu i sve ostalo, i to će sve prolaziti kroz zagrebačka naselja i tako dalje. Ono što je bitno za napomenut, znači mi smo već s obzirom da je na temelju ovoga što znamo da je promašeno u startu, plan u potpunosti, mene zanima i zahtijevamo prostor za raspravu. Znači svi ovdje koji jesmo zahtijevamo prostor za raspravu o planu. Nismo uopće uključeni u početku, iako smo to na zadnjoj javnoj raspravi bili pozvani od vas, da gospođo, da, snimano je. Ukratko, znači postoji drugi koncept, on je već predstavljen. Već je predstavljen više puta, a zadnji put je 2015. u Resniku predstavljen u kratkim crtama i predstavljen je od udruge Eko Zagreb i ove inicijative ZG14. U kratkim crtama predloženi plan predviđa potpunu primjenu individualizirane odgovornosti na svim razinama gospodarenja otpadom, što znači i omogućuje da već može se krenuti sa biootpadom koji može ići odmah izvan Zagreba zato što ne nastaje smeće, jer je čisti biootpad i može se izvan Zagreba kompostirati, ne mora nikome smrditi, ne mora nikome biti pod nosom. I već smo riješili jednu značajnu komponentu, a samim time najlakša komponenta za riješiti je papir, koji ako je dobro prikupljen, koji nije pomiješan sa biootpadom, je vrijedna sirovina koja može pomagati sustavu dalje financijski. I to su dvije frakcije koje same po sebi ukupno prelaze 60% otpada. Znači, vrlo kratko, vrlo brzo možemo preći 60% odvojeno prikupljenog i recikliranog otpada. Biootpad bi se prikupljao, za razliku od ovoga što se danas radi, bi se prikupljao jedanput dnevno da ne smrdi građanima i zimi bi moglo eventualno 2 puta svaki drugi dan. Dakle, biootpad van iz grada, individualizacija odgovornosti svakog u sustavu, uključujući i vas, i nas, i svakog radnika u čistoći. Ovdje smo svi naučili raditi, pa to do 2029. pa poslije možda ja neću biti tu pa nikome ništa. Pojeo vuk magare, što bi rekli naši. Znači, to su osnovne stvari. Ostali dijelovi
i o svemu što ste pričali, znači to dolazi naknadno koje se može lakše riješiti, a ovo se može riješiti unutar godine dana, a ne unutar 16 godina i ne možete reći kad će zadnji kamion doći na Jakuševac. Evo, a moje pitanje glasi jednostavno, zašto nije uzeto u razmatranje niti jedno drugo rješenje osim ovoga koje niti u jednoj sastavnici ne predviđa prestanak gomilanja i spaljivanja smeća? Govorili ste nema druge alternative nego trpat, a u planu ste napisali da nećete razmatrati, da niste razmatrali alternativna rješenja i naveli se, pozvali ste se na ovaj, ne znam, na državni plan, tako nešto, zaboravio sam točno. Drugo, zašto niste sukladno Arhuškoj konvenciji uključili građane u ranim fazama rješenja? Znači, to je bilo isto pitanje zadnji puta, isto pitanje ponavljamo sada, iako ste oduševljeno na početku rekli, evo, drago mi je da smo se okupili, da sada možemo zajedno s vama donijeti rješenje. Ne, ovo je unaprijed predviđeno. I treće, zašto je ugašena radna skupina koja je uključivala predstavnike civilnih organizacija na temi otpada? Eto, hvala. Hvala vama. Ovime smo zapravo iscrpili sva pitanja. Ja bih samo možda prije nego što dam riječ pročelnici htjela reći dakle da kao što znate, kao što smo rekli, javna rasprava traje od 5. siječnja do 4. veljače, dakle imate još punih 13 dana za iznijeti bilo koje primjedbe i nakon ovog... Posljednje javne rasprave da ste postavili dalje smeće. Niste pitali nikoga za alternativno... Evo, ja sam vas saslušala, pa evo dopustite i vi meni da i mi završimo. Dakle, to je jedna stvar što se tiče javne rasprave. Nije prva javna rasprava, imamo ih stalno. Mi smo izuzetno transparentni. Evo samo ako se sjetimo GUP-a koji je nedavno usvojen, mislim da je čak 20% primjedbi građana usvojeno. Prema tome, ove javne rasprave su zato da čujemo vaše prijedloge i ja vam se zahvaljujem i što ste došli i što ste iznijeli svoje razmišljanja, podijelili svoja pitanja i prijedloge. Evo, pročelnice, molim vas sad odgovorite završno. Pa evo, odgovorila bi odmah vama, u biti imam puno protupitanja. Evo, najozbiljnije sad. Ali ovako reću, znači, možete... Pa jel mogu ja... Evo, ja ću sad... Pročelnice, molim vas, završavamo, odgovorite na pitanja, nećemo sad ulaziti u rasprave. Može, ne treba, nema potrebe za odgovorom, ali evo daću jedan odgovor u biti na ovo. Znači, u gradu Zagrebu se prikuplja i obrađuje otpad koju proizvode građani, koji proizvodim ja, koji proizvodite vi, svako od nas ovdje. Znači, smeće koje vi nazivate će biti manje kada mi počnemo svako osobno smeće manje... Smeće su tvari i stvari koje su ukupljene... Molim vas, ja sam vas saslušala. Kolegica koja ima mikrofon, molim vas možete, jer završili smo s pitanjima, ako možete preuzeti mikrofon, molim vas. Znači, to je... Nije da mi u gradu stvaramo kao gradski uredi smeće, pa sad o tom smeću brinemo. Brinemo svi o svom vlastitom smeću kojeg svaki dan napravimo. Rekli ste ovdje da biootpad i papir čine 60% smeća kojeg vi napravite očigledno kod kuće. Evo, ja odvajam kod kuće sav otpad. Bome, najveći dio mog otpada čini upravo ambalažni otpad. I to sigurno više od 60%. Biootpad možda nekakvih 20%, imam tu i tamo papira, miješano gotovo da nemam ako pravilno odvajam. To je činjenica svakog našeg domaćinstva i ako odvajate otpad, uvjerite se u to. I to naši podaci pokazuju. Otpad, kažete, individualizirana odgovornost da biootpad možemo voziti izvan Zagreba. Znači, samo reći, pa gdje? Znači, to nije rješenje. Znači, ozbiljno nekakvo... Mi svi trebamo stvarati manje otpada.
Stvarno, svi trebamo staviti manje otpada, krenuti od svoje kuće, svako od nas. I onda vidjeti kad ga i odvajamo, šta mi to kupujemo, konzumiramo i kako ga imati što manje i manje. Onda ćemo u konačnici imati manje otpada i na centru, i u reciklažnim dvorištima, i u centru za ponovnu uporabu i tako dalje. I tu bi stala. Znači, povećanje nekakve frekventnosti od vožnje biootpada bi značilo ulaganje u nove kamione, u nove ljude, u novi trošak popravljanja kamiona. To su sve nekakvi ozbiljni troškovi koji se moraju staviti u nekakvu kalkulaciju. To je ozbiljno planiranje. Da li razumijete da u tjedan dana stajanja biootpada u kanti to više nije biootpad, to je smeće, usmrđeno smeće. Kako ga vi onda mislite kasnije pretvarati u proizvod koji ćete prodavati u obliku humusa ili nečeg sličnog, gnojiva i tako dalje? Znači, je li to neka osnova da vi kao pročelnica i ovaj tim ljudi to ne razumiju? Što znači tjedan dana u sred ljetnih mjeseci biootpada u kanti za otpad koji se na toj trenutno sekvenciji odvozi svaki tjedan? Jeste otvorili tu kantu i pogledali što je unutra nakon tjedan? Ok, evo hvala. Upali ste u riječ pročelnici, ali evo, molim vas sad dopustite da ona isto kaže ono što ima i da odgovori kolegama koji su isto, čije vrijeme trebate poštovati, koji su postavili svoja pitanja. Zbog čega nije u ranoj fazi Evo samo malo. Dakle, javnost je uključena samim ovim činom tu koji smo javno iskomunicirali, gdje imate još 13 dana za postaviti sve što eventualno niste uspjeli ovdje pisanim putem. Evo, molim vas, dopustite pročelnici da završi. Dakle, moje osobno mišljenje i stajalište i nas kao građanina i kao člana kućanstva, koliko nam stoji otpad i kako se on obrađuje i kako se on stvarno profesionalno obrađuje u nekakvim, na lokacijama gdje se treba obrađivati, ja bi to stvarno ostavila nekakvim poslovnim praksama. Znači, mi sigurno nismo odlučili nekakvom odlukom koliko ćemo često prikupljati kante, niti smo odlučili nekakvom odlukom na koji način se radi kompostiranje, okretanje, vrtenje tog komposta i tako dalje. To su nekakve poslovne prakse koje su u primjeni. Mi smo ovo ljeto raspravljali o tome kakvu vrstu oporabe biootpada želimo imati. Odustali smo od nekakve ručne oporabe, idemo na automatsku u tunelima i to je ono kud idemo. Frekventnost i sve dalje, ja stvarno bi ostavila onima koji se tim poslom dovoljno dugo bave da znaju šta rade i da na kraju krajeva... I inspekcije su tu da rade svoj posao. Ja bih vrlo rado da pozovete inspekciju. Ja uvijek sve pozivam, pozovite inspekciju. Znači, ja ne mogu drugačije kontrolirati ništa, nego da jednostavno se pozove. I još ću naglasiti zadnje, a to je odgovor na prvo pitanje koje je bilo. Plan gospodarenja otpadom i sukladno zakonu o gospodarenju otpadom, znači do donošenja novog plana gospodarenja otpadom je na snazi i vrijedi, tako da nema tog nekakvog diskontinuiteta u smislu da ne postoji strateški dokument na temelju kojega se on onda donosi. Tako da i plan gospodarenja otpadom, odnosno i naš CGO koji se gradi temeljem postojećeg i onog prethodnog, znači plana gospodarenja otpadom u kojem je CGO stavljen kao prvi i najvažniji cilj da se napravi. Zašto se nije napravio u prošlom razdoblju, ja ne znam, ne ulazim u to, to nije predmet današnje rasprave. Znači, i mi danas pričamo o onome što je realno, gdje smo danas i želimo što prije završiti sa odlaganjem na Jakuševcu i želimo izgraditi centar za gospodarenje otpadom kao najveći cilj ovog našeg plana do kraja, znači 2029. godine. Hvala pročelnici. Hvala. To je bilo prvo pitanje koje sam jedino postavio, da se kaže tko je dao pismo namjere da spaljuju otpad u gradu. Hvala vam. Jel imamo neku promjenu odnosu na odgovor prošli put ili je isti? Mislim, pozivam se na zakon o pravu na pristup informacijama. Evo, gospodine Kos, ne morate vikati, čuli smo vas. Hvala vam. Pa evo, dobro, svejedno ne morate vikati, dakle, čujemo vas. Ok. Dakle, kroz naš cijeli proces istraživanja tržišta vezano za energetsku oporabu i kroz ovu studiju izvedivosti, valjda ste svjesni da smo kontaktirali preko 50-ak različitih tvrtki na području u našem susjedstvu i koje nam okružuje.
Mislim, ja sam tada spomenula jedno pismo namjere. Pismeno namjere koje se daje da je neko zainteresiran za otkupljivanje nečega u budućnosti, kad se budu stvorili uvjeti, raspisala nekakva nabava i tako dalje, je neobvezujućeg sadržaja, znači shvaćate, ali je pismo namjere. Pismo namjere kaže da potencijalno ja sam zainteresiran kad budete, ako i budete imali tu kvalitetu, od vas to kupiti. Takvih pisama namjere mi već sad onako realno imamo 3. Znači, ali stvari, to znači je signal da mi imamo tržište i da znamo kud ćemo s tim kad bude. Nije isto pismo namjere iz RH ili izvan RH. Možete reći koje 3 pisma namjere, dobro, nije 50. A šta vama to znači? Šta vama znači odgovor? Možete javnosti informaciju koje zainteresira spaljivati otpad. Dakle, Znači, pročelnica je rekla da smo u fazi istraživanja tržišta. Kad bude, bit će javna nabava, sve će apsolutno biti transparentno, ako se do toga dođe, jel? Evo, ja vas zaista... Ja mislim da vam je pročelnica jako detaljno odgovorila. Od onog što se može reći u ovoj fazi. Pročelnice, imate li još nešto za reći ili možemo zaključiti? Nemam ništa, puno hvala na pitanju. Hvala vam svima što ste došli. Pozivam vas da se još uključite u javnu raspravu dok ona traje i ugodna vam večer.